oliver jukić sto lica oporbenog psa pozornik bulić je na mjesto zločina stigao vrlo brzo nakon poziva uznemirenog građana mali u koji je dopiralo samo slabo svjetlo ulične svjetiljke bio je prazan leš se nalazio nekoliko metara udaljen od obližnje klupe a pozornik je odmah uočio krvave tragove ranjen je na klupi a zatim je počeo puzati po pomoć vrlo brzo je izdahnuo jadnik. Bulić je bio pozornik s iskustvom i odmah je rekonstruirao glavnu nit događaja. U oči mu upadne amorfna tamna masa na travi udaljena od leša samo nekoliko metara. Uperivši baterijsku lampu prema toj masi, pozornik kriknu od iznenađenja. Mlaz svjetla padao je po prilično velikom psećem izmetu koji prema izgledu nije bio stariji od nekoliko sati. Pozornik je tako stajao nekoliko sekundi paraliziran od iznenađenja kada ga prenu dodir po ramenu. Stanić, umorstva! Predstavi se inspektor koji je na prizorište stigao čim je dobio dojavu o pronađenom lešu. Pogleda u smjeru koji je pokazivala baterijska lampa. Spontani uzdah omaknu se i njemu, ali vrlo brzo se pribere. Na ovakve prizore očito je bio naviknut. Prinese voki toki u ustima i reče. Pozovite gdje skako! ravnatelja Bašića. Glas s druge strane je nešto upitao, ali odgovor je bio brz i rezolutan. Da, vrlo je hitno. Gdje skako je bio odred specijalne policije podređen direktno i jedino premijeru? Osnovan još 2016. godine imao je primarnu zadaću otkrivati počinitelje nekontrolirane pseće defekacije MPD na gradskim površinama. Osim iznimno uvježbanih jedinica gdje skako je raspolagao i najmodernijim laboratorijima s cjelovitom bazom sećih DNA. Počinitelje su otkrivali u najkraćem mogućem roku, nakon čega im je pravosuđe u pravilu određivalo drakonske kazne. Stoga se razina MPD drastično smanjila, a unazad nekoliko godina gotovo je dosegla nultu stopu. Ne treba reći da je premijer likovao, a uslijed dobrih rezultata odredu su iz godine u godinu dodjeljivana sve veća sredstva za rad. Ravnatelj Bašić stoga nije ništa mogao prepustiti stihiji. Bilo kakav neriješen slučaj MPD u ovoj sezoni kiselih krastavaca mogao mu je navrat navući novinare. Postojao je nemali broj onih koji su čekali njegovu pa i najmanju pogrešku da zauzmu prestižno i dobro plaćeno mjesto ravnatelja. Znao je da ovaj slučaj mora riješiti u roku od 48 sati. Pozvao je istog časa mlaznu kapsulu koja je doletjela na mali kapsulodrom pored njegove vile na otoku Hvaru. Za samo 45 minuta bio je na prizorištu zajedno s pomoćnikom Zoranom, mladom nadom cijele službe. Sudeći po volumenu, mislim da je riječ o dogi, reče Bašić više za sebe nego za pomoćnika zabadajući kušalicu u moćnu gomilu pred kojom se nalazio. Kada je primio kušalicu pod nos, doda još i ovo. Miris je dosta intenzivan, Počinitelj bi mogao biti u blizini. Naši dečki neka uzmu otiske okoline, neka prenesu feces u laboratoriji, pretražite okolicu, nakon toga pustite dečke iz umorstava, neka radi svoj posao. Razumijem, Zoran je već žurio izvršiti zapovjed. Dok su se šutke vozili u sjedište gdje skakova na trgu kralja Petra Krešimira IV., promatrali su kako svjetlost prolazi kroz krošnje drvoreda u hipnotizirajućoj igri sjena. Tišino je bojažljivo prekinuo Zoran. Oprostite šefe, hotel sem nekaj vprašati. Pucaj, odgovori zamišljeni Bašić, ki je znao, da pred njim stoji besana noč. Ma, hotel sem vas vprašati, veste, mi smo fece sprejeli v Labos, nakon čega smo popolnoma dekontaminirali področje, torej mi smo ga de facto počistili. Šef ga zamišljeno pogleda, pa sem mislil... A moramo li stvarno provoditi sve te pretrage baza DNA i ići s tim drakonskim kazdama? Drugim riječima, da li je nužan ovako sofisticiran odred koji košta? Zar ne bi bilo ekonomičnije da samo dio tih sredstava damo na troškove dekontaminacije, a ostatak bi znate mogao biti upotrebijen u neke druge svrhe? Mislim, vi ste upravo prekinuli godišnji odmor i aktivirali mlaznu kapsulu samo zbog ovog usamljenog incidenta. Dosta je, mladiću. Razumio sam srž pitanja. Odgovori Bašić, skine naočale i glasno provuče dim Malbora kroz pluća. Nakon kratke stanke nastavi. A što misliš? Što bi se dogodilo kada bi recimo premijer ukinuo lingviciju? Već sutra bi na našoj obali horde slovenaca i bosanaca počele naručivati kafu i jagnjetinu. Riječ glede bila bi potpuno istisnuta, baš kao i pripetavanje pjevači bi izvodili muzičke numere, a opet bismo plaćali hiljadarkama. Zar to želiš? ma Ne želim naravno da ne želim. Samo sam mislio, pokušao objasniti zoran nisi ti ništa mislio. Bašićev bijes zbog iznenadnog slučaja bivao je sve više kanaliziran prema njegovu pomoćniku. Ili pazi ovakav slučaj što da premijer ukine sekularitate? Zar želiš da opet na svakom pružnom prijelazu osvane Andrin križ? Ili da ti katolici na cvjetnicu marširaju gradom s maslinovim grančicama u rukama. To bih htio. Ili, ili, možda da ukine uljudbu. Da ugrozimo čak ili dokinemo uljudno i politički korektno obhođenje. Pa da opet imamo mangupe koji odlaze na cigansku muziku. Ili serijske dijelitelje komplimenata lijepim ženama. Želiš da ti sestra prolazi kroz taj pakao? E, moj Zorane. Pred tim argumentima Zoran uistinu nije mogao ništa nego zašutjeti nadajući se da će ovaj slučaj biti riješen što prije i da će se njegov nadređeni što prije vratiti na godišnji odmor. Bašić je po dolasku u ured odmah naložio da se DNA analiza napravi najbrže što je moguće, iako je znao da to gotovo udvostručuje troškove. Nije htio gubiti previše vremena jer je red pred njegovom foteljom bio povelik. Rezultate je čekao pijući kavu i pušeći svoju drugu kutiju taj dan negdje oko pola sedam pre nega kucanje na vratima. U ured je ulazio Zoran. Imamo počinitelja, slavodobitno će Zoran i baci papir pred Bašića na stol. Upravo je dovršena DNA analiza. Mislim da će vam rezultat biti veoma zanimljiv. Zorane, još jedan veoma i prijavljujem te lingvici. Bašić Mangupski namigne Zoran očito o raspoložen činjenicom da se bezobrazni defekator nalazi u njegovoj bazi DNA. Pogled na papir zamrzne mu osmijeh na licu. Počinitelj je uistinu bila doga kako je i pretpostavljao, međutim rezultat DNA analize govorio je da doga pripada jaki šuvaku, vođi oporbe. Na briefing koji je sazvan istog časa došli su svi. Bašić u rezultatima nije htio izvijestiti premijera prije nego se posavjetuje sa svojim najužim timom. Izbori su bili raspisani za sredinu rujna i kampanja tek što nije počela. Iskusni vuk, kakav je Bašić u slučajnosti nije vjerovao. Osjećao je da u cijelom ovom slučaju postoji nešto sumnjivo, u što nije mogao proniknuti, ali ga je držalo na oprezu. Gospodo, otvaram sastanak. S činjenicama ste upoznati, Želim čuti vaša mišljenja, bio je izravan Bašić. Prva se za riječ javila Vodakica, šefica analitike. Mislim da se o ovome neizostavno i urgentno ima izvijestiti premijera. Mi smo pod njegovom ingerencijom, a svaka sekunda čekanja može otežati poziciju pravosuđa. Ulaskom u izbornu kampanju bit će politički puno delikatnije procesuirati šuvaka nego sada dok kampanja još nije počela. Nekoliko kolega s tim se složilo, da bi na kraju Zoran iznio i svoje viđenje. Dragi kolege, osobno mislim da pred premijerom ne trebamo imati nikakvih tajnih niti skrivenih činjenica. Međutim, u ovom konkretnom slučaju nešto mi smrdi. Prisutni se nasmiješe na ovu konstataciju. Naime, Šuvak nije glup čovjek, pa gotovo mi je nevjerojatno da si dopušta ovakav gaf pred sam početak kampanje. Mislim da tu ima još nešto, iako ne mogu reći konkretno što. Koji je tvoj prijedlog, Zorane? Upita ga Bašić. Amerikanci imaju stacioniran satelit točno iznad Zagreba. Postoji mogućnost kupovine snimaka, bio je spreman Zoran. Mislim da bismo ih ipak trebali pregledati prije nego što kontaktiramo premijera. Iako je određeni broj kolega negodovao zbog ovoga, Bašić je intuitivno osjećao da treba prihvatiti ovaj prijedlog. Zaključujem sastanak. Snimku ću pregledati osobno ja. Zorane, molim te, pobrini se da istu dobijem odmah. Sat na monitoru pokazivao je 22.12. kada je Bašić vidio čovjeka na ulazu u park. Sjeo je na klupu kao da je nekoga čekao. U 22.23. klupi je prišla ženska osoba. Nakon kraćeg razgovora njih dvoje se počelo ljubiti, a Bašić je vidio kako žena iz torbice iza muškačevih leđa izvlači nož. Potpuno nebitno za slučaj, reče u sebi Bašić i pritisne tipku za premotavanje. Nakon što se situacija na snimci smirila negdje u vremenu 23.05, u park je ušao krupan čovjek koji je prišao lešu. Međutim, nije ga dirao. Iz ruksaka na leđima izvadio je najlonsku vrećicu i istresao sadržaj točno na mjesto gdje je kasnije pozornik Bulić uočio feces. Muškarac imao šiltericu, ali je pri izlasku iz parka pogledao točno u kameru. Budući da je to mjesto bilo solidno osvjetljeno, Bašić je mogao prepoznati konture njegova lica. Premotao je istu scenu još nekoliko puta, a zatim zaustavio snimku točno na mjestu kada muškarac gleda u kameru. Dok je telefonom pozivao Zorana, s monitora ga je gledalo lice premijera. Zoran je konferenciju za novinare sazvao za isti dan u 10.00. Nakon što su pustili snimku i više puta prikazali inkriminirajuću scenu, nakon što su ustvrdili da je premijer pokušao iskoristiti gdje skako za obračun s političkim protivnikom, uslijedila su pitanja novinara. Vrlo brzo konferencija je završena jer su novinari žurili da što prije po portalima prošire najnovije vijesti. Afera Posergate, šupkom na šuvaka, premijer uhvaćen s prstima u pekmezu. Da bar, samo su neki od naslova koji su preplavili portale i osvanuli u sutrašnjim brojevima novina. Pritisak u parlamentu postao je ogroman, pa je premijer još iste večeri podnio neopozivu ostavku, ali i obznanio da izlazi iz utrke na sljedećim izborima. Nakon večernjih vijesti, Bašiću je zazvonio mobilni telefon. Vaše zalaganje za dobrobit ovog društva nadilazi tek puku odrađivanje posla. Ja vam čestitam, jer nije bitno hoću li ja biti sljedeći premijer ili netko drugi. Bitno je u kakvoj državi živimo. Jako Šuvak bio je oduševljen raspletom događaja toga dana. Zahvaljujem vam, ali ja sam u istinu samo radio svoj posao, odgovori Bašić oprezno. Znate, gospodine Bašić, nastavi Šuvak nešto smirenije, u slučaju pobjede koja je gotovo neupitna nakon izbora, računam na vas i na vaš odjel. I ne samo to, Smatrajte da je povećanje proračuna za 10% već gotova stvar, s tim da naravno moramo ipak vidjeti kakav će biti odnos snaga u parlamentu. I u tom smislu očekujem vaš maksimalan angažman u izbornoj kampanji. Naravno, to se podrazumijeva, a ovo s proračunom to je odlično. Bašić je pokušavao suspregnuti oduševljenje. No, možda biste mogli još nešto recite samo recite ohrabrivao ga je šuvak dakle e, naša ingerencija je ograničena na pseći svijet bašić je vagao riječi smatram da bismo puno dobili ako bismo kreirali bazu ljudskih dna i proširili krug rada odjela i na ljudske fecese dovrši bašić i zatvori oči očekujući odgovor jako mi se to sviđa jako gotovo vrisnu šuvak Smatrajte da je to rješeno. I ne samo to. Osobno ću vam dati pravi uzorak. Jedne kišne noći na kolodvoru sa. Kada je konačno ugledao slabašno svjetlo ispred ulaznih vrata kolodvorske zgrade, Jozefu je laknulo. Ni sam nije bio siguran što ga je nagnalo na odluku da Gradić S napusti još iste večeri. Na putu prema kolodvoru kiša koja je padala bila je tako gusta da mjestimično nije vidio niti dva koraka ispred sebe. Iako su upute koje je dobio od ljubazne recepcionarke bile prilično jasne, u jednom trenutku pomislio je kako se ipak uspio izgubiti u kišnoj i vjetrovitoj noći. Okružio ga je mrak. Udari vjetra postajali su sve jači a nelagodu je pojačavalo cviljenje psa. Ohrabrila ga je pomisao kako to cviljenje vjerojatno dolazi iz nekog obiteljskog dvorišta, što je imalo značiti kako još nije potpuno izašao iz grada. Odlučio je stoga hodati još nekoliko minuta i baš kada je pomislio kako bi bilo najbolje okrenuti se i vratiti nazad u toplinu hotelske sobe, ugledao je svjetlo. Hvala Bogu, uzviknuo je i pružio korak. Iako je gradić bio pristojno velik, Zgrada je bila prilično mala i trošna. Učinilo mu se to čudnim, ali nije imao previše volje time se opterećivati. Bitno je da ću već sutra ujutro biti na klinici među svojim pacijentima, pomislio je i pohitao prema omalenoj kolodvorskoj zgradi. Kao iskusnog kliničkog psihijatra prije nepuna dva tjedna pozvao ga je kolega iz studentskih dana, dr. Reisberger da bi čuo njegovo mišljenje u jednom slučaju. Gospođa Friedl bila je njegova pacijentica već gotovo 20 godina. Točnije od studenog 1957. kada je u željezničkoj nesreći izgubila dijete. Periodi razmjerno normalnog ponašanja smjenjivali su se s periodima pojačane depresije po svemašnje izgubljenosti, tuposti i u konačni iscrpljenosti koja je bila posljedica odbijanja hrane. Međutim, unazad nekoliko mjeseci stanje se pogoršalo, Noćne halucinacije koje su se pojavile iznenada postojale su sve intenzivnije i češće, a u njima se posebno isticao lik uniformiranog čovjeka. Reisberger je ispravno zaključio da je taj lik povezan s nesrećom jer uniformirani čovjek može biti netko od željezničkog osoblja. Bilo je očito da gospođa Friedl na određeni način kanalizira i utjelovljuje svoju nesreću u taj lik. Reisberger se počeo bojati da bi sljedeća faza bolesti mogla biti agresivnost, i u istinu, stvar je postala alarmantna kada je gospođa Friedl mrcvarena halucinacijama počela izlaziti noću. Tek ogromna doza sreće spasila je slučajnog prolaznika od kuhinskog noža koje je držala u rukama kada su je jedno jutro pronašli dezorijentiranu i pothlađenu kako sjedi leđima naslonjena na nadgrobni spomenik koji je spokojnim mužem podigla tek tri tjedna poslije nesreće. Bilo je očito da se stanje u kojem se nalazila gospođa Fridl već gotovo 20 godina preko noći počelo drastično pogoršavati i to bez nekog vidljivog razloga. Reisberger je stoga pozvao doktora Jozefa Horačeka, uglednog zagrebačkog psihijatra da bi mu pomogao u proširenju postojeće dijagnoze i određivanju odgovarajuće terapije sukladno trenutnim europskim, ali i svjetskim istraživanjima. Jozefa je slučaj u istinu zaintrigirao, posebice stoga što je upravo pripremao plenarno predavanje iz područja halucinogenih stanja za jednu međunarodnu znanstvenu konferenciju u Beču. I zaista, prvi koraci koji su dvojica kolega iz studentskih dana poduzeli dali su određene rezultate. Pacijentica je isprava reagirala jako dobro i noćne halucinacije su gotovo nestale. Međutim, sve je postalo besmisleno kada su protekle večeri gospođu Fridl pronašli kako beživotno visi obješena o masivni salonski luster u vlastitom dnevnom boravku. Iznerviran činjenicom da je potratio gotovo dva tjedna, a da na kraju nije dobio potvrdu svoje hipoteze, već što više, budući da je rezultirala samoubojstvom pacijentice, Jozef se još iste večeri odjavio iz hotela i prateći upute koje je tamo dobio krenuo prečicom prema kolodvoru ne bili uhvatio noćni vlak za Zagreb. Ušavši u omalenu kolodvorsku zgradu, vidio je samo otpravnika vlakova kako sjedi na klupi u čekaonici i puši. Drugih putnika nije bilo što ga i nije previše začudilo. Večer u istinu nije bila pogodna za putovanje. Odložio je kofer na pod i prošetao nevelikom čekaonicom. Na jednom mjestu ugledao je mramornu ploču na kojoj je bilo isklesano kako mjesna zajednica odaje počast poginulima u željezničkoj nesreći 15.11.1957. Jozef je odmah shvatio da je to ista ona nesreća koja je gospođu Fridlu konačnici otjerala u smrt. Mnogo obitelji u tom gradiću bilo je teško pogođeno toga kobnog dana. Pričao mu je o tome Reisberger kada su pokušavali dokučiti što se točno zbiva u glavi gospođe Fridlu. Sjeo je na klupu nasuprot mrzovoljnom otpravniku i kurtoazno rekao. Teška nesreća. Otpravnik je povukao zadnji dim, ugasio cigaretu i odmah upalio novu. Taj dan su željezničari spremali proslavu, započeo je otpravnik. Bilo je očito da mu je priča poznata. Jozef je pogledao na sat i budući da je shvatio da do vlaka ima još punih 20 minuta, odlučio saslušati priču. Dežurni otpravnik u dnevnoj smjeni bio je Javorović. Oko podneva primio je pošiljku koju mu je predao kondukter iz ubrzanog vlaka broj 648. U pošiljci je bilo očišćeno janje i 20 litara prvoklasnog vina. Javorović je janje predao kolegama na daljnju obradu, ako me razumijete, dok je vino smjestio kod sebe u ured. I tako, već negdje oko šest sati popodne, janje je bilo na stolu. Vidite tamo u onoj sobici. Otpravnik je prstom pokazao na vrata iza Jozefovih leđa. Ovaj se nehajno osvrnuo i potvrdno klimnuo glavom. glavu. Otpravnik je zatim nastavio. Javorović je smjenu trebao tu veče predati nekom mehi koji se sa ženom poslije rata doselio s kaknja točno u 20 sati. Nije stoga cijelo vrijeme bio s kolegama za stolom, ali je popio. Popio je, neću vam lagati. Međutim, ništa se ne bi desilo da nije bilo spleta nesretnih okolnosti. Otpravnik je značajno pogledao Jozefa, a ova je uzvratio upitnim pogledom. Oko sedam sati nazvao je otpravnik iz Č i zamolio Javorovića da preuzme križanje ubrzanog vlaka 352 i teretnog broj 2067. Križanje se po voznom redu imalo obaviti u stanici Č, no budući da je ubrzani vlak nešto kasnije, odlučeno je da se križanje prebaci na kolodvor S u 21.15. Otpravnik je povukao dim i zamišljeno gledao kroz prozor. A to je uobičajena procedura, ništa posebno. Na kolodvoru S je jednostavno trebalo zadržati ubrzani vlak 352 u stanici i pričekati dok prođe teretni. Naravno, trebalo je podesiti ulazne skretnice, to vam je valjda jasno. Jozef je odgovorio potvrdno. Priča ga je sve više zanimala. Budući da je Javorović predavao smjenu u osam sati, sve je ovo trebalo prenijeti mehi koji je smjenu preuzimao. Međutim, nije to napravio, upita Jozef. Nije. U osam sati, prilikom primo smjene, bio je već vidno pijan. Tako je posvjedočio i meho na suđenju. Ovo je iskazom potkrepila još jedna svjedokinja. No pazite, u tom trenutku još nije bilo sve izgubljeno. Mogao je to Mehi javiti i kasnije sve do dolaska ubrzanog vlaka. Bilo je bitno samo da se vlak zadrži u stanici. Ali kada je predao smjenu, više nije na to mislio, ili tako? Jozef se sve više uživljavao u priču. Tako je. Javorović vam se, dakle, nakon predaje smjene do kraja opustio i sjeo s kolegama za stolu. Svjedoci kažu da se i zapjevalo. Potpuno je zaboravio na sve. Kada su u 20.55 zvali iz kolodvora Č da pitaju je li sve spremno za križanje, upravo je nestalo vina. Javorović je otišao do ureda da bi donio posljednji kanistar. Čuvši telefon kako zvoni, uspio se javiti prije mehe i odgovoriti potvrdno. Ovo je pak na suđenju posvjedočio otpravnik iz Č, on je ne sluteći ništa propustio teretni vlak prema križanju s a javorović je pak na suđenju izjavio da se telefonskog razgovora uopće ne sjeća Jozef je pogledao na sat do dolaska njegova vlaka ostalo je samo pet minuta stoga je odlučio požuriti otpravnika što je dalje bilo pojavio se na kraju ipak tračak nade kada je ubrzani vlak ušao u kolodvor Javorović se sjetio od križanja i svoje katastrofalne pogreške. Ustao je od stola i potrčao prema peronu. Da je stigao do mehe, da ga je samo spriječio da strojevođi da znak za pokret, nesreća se ne bi dogodila. Nažalost, na samom izlasku iz zgrade sudario se s jednom gospođom. Ona je upravo smjestila kćerku koja je odlazila u posjetu rodbini u kupe prve klase ubrzanog vlaka. Vidjevši Javorovića u razdraljenoj uniformi s alkoholnim zadahom koji je bio pomješan s mladim lukom, komila se na njega. Jednostavno mu nije dala proći. A ovaj je pak bio toliko pijan da joj se nije mogao oduprijeti. I dok su se njih dvoje nagorivali, meho je dao znak strojevođi i vlak je krenuo. I ovo je potvrđeno na sudu. Gospođa koja se hrvala s Javorovićem u nesreći je izgubila kćerku. Otpravnik je duboko uzdahnuo, bilo je očito da je ova nesreća još i tekako živa u sjećanju lokalnog željezničkog osoblja. Kada je Javorović konačno stigao do Mehe i objasnio mu što se događa, obojica su potrčala prugom prema Č. U jednom trenutku su čuli prasak, lom metala i drveta koje je prevozio teretni vlak. Trenutak kasnije večer su ispunili krici ranjenih putnika. Do jutra izvukli su 38 tijela, Troje ih je još umrlo u bolnici. Što je bilo s Javorovićem? Upitao je Jozef ustajući jer je vidio da vlak ulazi u stanicu. Narodni sud osudio ga je na smrt vješanjem. Kazna je izvršena još iste godine, a za grob mu se ne zna. Jozef se na brzinu pozdravio i ušao u vlak koji je već kretao. Nije bilo drugih putnika osim njega i vlak se u stanici zadržao vrlo kratko. Pogledavši kroz prozor shvatio je da otpravnik nije izašao na peron. Iako ga je to donekle začudilo, odlučio je ne misliti o tome. Želio je samo da put što brže prođe. Nakon nekoliko minuta vlak je ponovo stao. Kroz prozor je ugledao veliku i lijepu kolodvorsku zgradu. Iznenadilo ga je kada je vidio osvjetljeni natpis. Naime, vlak je upravo ušao u kolodvor S. Izašao je na hodnik i prišao kondukteru. Oprostite, zar nismo malo prije stajali u S? Upitao je s velikom dozom čuđenja. Kondukter je odgovorio nehajno. Ne, ovo vam je S, zar ne vidite? Prstom je pokazao kroz prozor prema zgradi. A ono malo prije, to je bio signal na ulazu u stanicu. Bio je zatvoren, pa smo zato stali. Ali, tamo je bila kolodvorska zgrada, rekao je zbunjen Jozef. Gospodine, ta zgrada nije u funkciji još od nesreće 1957. U siječnju 1958. kolodvor je prebačen ovdje. Trzaj vlaka koji je kretao vratio je konduktera u sadašnjost. Poništio je Jozefovu voznu kartu. Jozef je sjeo u kupe i pogledao kroz prozor u daljinu gdje su se kroz kap i kiše nazirali obrisi kolodvora S. Nadao se da mrzovoljnog otpravnika vlakova više nikada neće vidjeti. Žuti mukač Bila je to zimska večer. U peći je pucetala vatrica, brat se igrao pored mene i pjevušio. Prava zimsko-idilična atmosfera. Mama me za stolom ispitivala gradivo iz prirode u kojem se govorilo o jednoj vrsti žabe koja se zvala žuti mukač. Sljedeći dan sam imao test o gmazovima i vodozemcima. Uredno sam ju pričao o tome da ta vrsta žabe na prsima ima žute mrlje, da se u slučaju napada neprijatelja okreće na leđa i da neprijatelj kada vidi te žute mrlje gubi hrabrost i odustaje od napada mislići da je žaba otrovna. Stari koji je u fotelji čitao novine i pio svoje već četvrto pivo te večeri, samo je rekao više onako za sebe u bradu. E, baš me zanima kog je tako zajebala. Stara već na rubu suza od cjelodnevnih koškanja sa starim reagirala je burno. Pa jebeš mi sve ako si ti normalan. Ne, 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 pa ti, ti stvarno nisi normalan. Idi, ostavi nas na miru da živimo, molim te kao Boga, idi. Kao da je samo to čekao stari i skočiv iz fotelje, srušivši bocu osječkog piva s rukohvata. Ma jebe mu mater, anđelka, i tebi i boci! Demonstrativno je krenuo prema vratima, uzeo baloner s vješalice i izišao u noć, zalupivši pritom vrata tako jako da se brat rasplakao. Mama ga je uzela u naručje, pa i sama zaplakala. Kako nisam podnosio ničije suze, pogotovo majčine, Otišao sam na brzinu u krevet rekavši da se moram odmoriti za test. Ne mogu reći da je stari pio, ali imao je faze u kojima je bio nepodnošljiv. U fazama njegove apstinencije ili barem smanjene konzumacije imali smo lijep obiteljski život. Nažalost, periodi njegove apstinencije postajali su sve kraći. To me je doslovno tjeralo na ulicu. Beskonačna lutanja, druženja sa svakim tko bi se tamo našao, dugi noćni izlasci, Jednom prigodom sam se vratio kući nakon što smo kod Žike pili pivo. Pivo me čini gladnim. A kako inače volim jesti, pogotovo na večer, kući sam došao gladan kao vuk. Rutinski sam otišao do hladnjaka i pronašao lonac pun sarme. S obzirom na to da kiseli kupus vrlo šmeka kada si u mamunom stanju izvadio sam dva, tri komada u šerpicu, malo to podgrijao i na brzinu maznuo. Zatim sam otišao spavati a ujutro me probudila galama. Mama se derala na tatu da gdje su sarme. Polako sam ustao i pokušao obraniti oca objasnivši da sam ih ja pojeo, ali samo nekoliko komada jer sam bio gladan kada sam došao kući. Mama se prekrižila i samo mi rekla, to su bile sirove sarme. Tek sam ih jutro stavila kuhati. Još gora situacija dogodila se za uskrs iste godine – Izašao sam na veliku subotu s društvom i kako smo slavili uskrs prilično se popilo. Budući da sam sljedećeg jutra htio biti uvjerljiv u tvrdnji da na veliku subotu nisam okusio alkohol, odlučio sam otići do roditelja, čestitati im uskrs i šmugnuti van iz spavaće sobe. Logika je bila jasna. Oni onako sneni i bunovni neće primijetiti da sam malo popio, a ujutro će sasvim razumno zaključiti da sam bio potpuno trijezan, jer im u suprotnom nikako ne bih dolazio na oči. Plan je bio na izgled bez greške. Međutim, parket u roditeljskoj spavaćoj sobi bio je povodom na dolazićeg najvećeg kršćanskog blagdana ulašten kao da će se na njemu igrati onaj glupi sport u kojem kanađani metu led. Preko parketa je nonšalantno bio postavljen mali tepih, odnosno staza kako smo to zvali. Došao sam do mamine strane, čestitao joj i poljubio je, a zatim htio čestitati i ocu. Nisam prelazio na drugi kraj kreveta, već sam se nagnuo preko majke da bih poljubio oca i tada se dogodila katastrofa. Težinu tijela sam prenio naprijed, noge su izgubile oslonac i otklizale nazad, pomaknuši tepih po uglancanom parketu, a ja sam pao i popriječio se preko roditelja. Što je bilo najgore, onako pripit nikako nisam mogao ustati, a još sam se počeo i smijati. Naravno, bio je to onaj pijani smijeh koji dolazi iznenada i nikako ne može prestati. Otac je iskusan s takvim stanjima, odmah shvatio o čemu je riječ, pa je samo rekao Stara, molim te, vodi ga u kupatilo. Nisam to smatrao alarmantnim, pa čak i kada su došle obaveze na poslu piće s dečkima koje se znalo oduljiti do kasno u noć pa prelazak na žestice bio sam uvjeren da imam potpunu slobodu i da me ne sputava ništa da ja vladam alkoholom a ne on mnome krasna curica koja se rodila neposredno nakon ženitbe igrala se po sobi bilo je popodne proljetno doba ni prevruće ni prehladno idealno za dječju igru ali i za sjesti na terasu, pogotovo ako ti kolega s posla slavi rođenje sina. Smatralo se gotovo blasfemijom odbiti poziv na piće, na druženje. Druženje vodi prema pjesmi, pa se tako netko pametan dosjetio da bih mogao skoknuti doma po gitaru da malo zapjevamo kao nekada. Kada sam oko osam naveče ušao u kuću, njih dvije spremale su se za kupanje. Ona je samo rekla, hvala Bogu da si došao, krepana sam nisam imao snage reći da se vraćam samo sam uzeo kofer s gitarom i krenuo prema vratima grintanje sam anulirao zalupivši vrata izašao sam van i polako krenuo prema kafiću dok je iz daljine dopirao dječji plač drugo jutro probudila me kćer nježno mi je mazila kosu i povlačila me za uši probudivši se ugledao sam njezin pogled bila je sretna što me vidi dok sam u ustima imao onaj odvratni okus kante za smeće koje se redovito javlja nakon konzumacije piva u većim količinama. Smogao sam snage i ustao, ne dobivši pozdrav za dobro jutro, da ne mučim ni sebe ni nju, otišao sam na kavu. Samo na kavu, rekao sam sebi. Kada je pitala gdje idem, planuo sam. Ukrenuo se naglo prema njoj i slučajno srušio vazu Sormarića. Jebe mu mater, Vlatka, i tebi i vazi. U tom trenutku život mi je prošao pred očima. Krenuo sam prema vratima, ali ne teatralno i demonstrativno kao stari. Bio je to odlučan hod. Iz špajza sam izvukao gajbu gotovo punu piva, otvarao jedno po jedno i sipao ga u kanalizacijski otvor u dvorištu. Osjetio sam odjednom slobodu koja me obuzimala dok se ispod rešetke stvarala stabilna, postojana, pivska pjena optimalne gorčine. Inseminator Safetar koji je među rajom u Bijeljini bio poznatiji kao, a kako bi drugačije nego Sajo, imao je sreće u životu. Rođen u dobrostojećoj Bijeljinskoj familiji kao dijete nije morao brinuti ni o čemu. Imao je svega što mu treba. Gladan, niti žedan nije nikad bio. Vrijeme je provodio u beskonačnim igrama sa svojim vršnjacima kupajući se na dašnici ili drini igrajući lopte po prašnjavim priručnim nogometnim igralištima ili se klikerajući u nekom od bijeljinskih parkova. Kada je Sajo navršio sedmu godinu i kada je došlo vrijeme da pođe u školu, otac poznati varuški ugostitelj posjeo ga je za stol i rekao Odvoljeti, jel ja ćeš u školu, jel ja ćeš kod mene u Aščenicu? Kako god ti odlučio, samo budi vrijedan i pazi se, jer šta god odlučio, to ćeš cijeli život raditi. Sajo je volio životinje i nije bilo mjeseca da u kuću nije unio kako preplašeno štene, obogaljeno mače ili pregladnjilo ptiće. Brinuo se o njima hranio ih, a boga mi i zaliječio poneku manju ranu ili posjekotinu. Životinje su ga zahvalno gledale, a Sajo je u duši osjećao neku toplinu kako nije mogao osjetiti ako bi ga pogledalo ljudsko čeljade. I zato kad ih je učiteljica u školi pitala što žele biti kad odrastu, Sajo je odgovorio kao i stopa. Ja bi liječio životinje. Poučila ga je učiteljica da se kaže liječio, a da se to što on hoće biti zove veterinar. Pa je Sajo prenio kući svoju želju. Ocu je bilo drago jer je veterinar bio skoro pa doktor, a i životinje su bolje od ljudi, pa ih se i više isplati liječiti, mudrovao je stari serfet sajnotac. Nije Sajo izučio baš za veterinara, ali ni ono veterinarski tehničar u svjedočbi koju je dobio u srednjoškolskom centru nije zvučalo bilo kako. Kada su starog serfeta u čarši i pitali za mu je sin završio, on bi na trenutak zastao, isprsio se, fiksirao znati pogledom i ponosno odgovorio – Sajo ti je pobratime veterinarski tehničar. Posla u Bijeljini nije Sajo odmah našao, malo se motao po očevoj aščinici, ali mu je to brzo dosadilo. Pokupio je stvari i krenuo. Prvo autobusom do Brčkog, pa vlakom preko Drenovaca i Vinkovaca do Osijeka. U Osijeku je promijenio vlak, pa nakon dobra dva sata vožnje slavonskom ravnicom izašao na Slatinski kolodvor. Da je netko od onih što su ga vidjeli kako silazi s ubrzanog vlaka mislio da je to neki bitan događaj, vjerojatno bi upamtio da se to dogodilo 23. kolovoza 1986. Ali kako nije, pitanje je da li je ovo točan datum Sajina dolaska u Slavoniju. Posao je našao brzo, jer je ovo mjesto odabrao zbog velike farme Svinja gdje je posla za veterinarske tehničare bilo koliko ti volja hoće. Nije tu bilo one romantike liječenja pasa i mačaka, ptica i domaćih zečeva, o kako je sajo maštao kada je učiteljici kao i stopa rekao da želi biti veterinar. Umjesto zahvalnih psećih pogleda, dobio je sajo gumene rukavice, one koje možeš navući preko cijele ruke i posao inseminatora. Posao kao posao, trajao je od sedam do tri, nije se onda radilo ni minute duže, pa je saji ostajalo vremena da se s gradom dobro upozna. Kada je upoznao Hanu, činilo mu se da bi u ovoj kasabi mogao provesti život. A kada ga je pozvala kod svojih naručak, da ga malo bolje upoznaju, nije znao što bi od sreće. Kupio je novi sako, u varteksu zalizao kosu i krenuo s buketom crvenih ruža za majku prema Haninoj kući. Dok je u dvorištu čekao ručak s njenim ocem, Sajo je razmišljao. Iako u njemu nije bilo ni i od islama, pa čak ni od onog najnježnijeg i najfinije koji te mekano miluje po vratu kao šal od svile, uostalom jedinog kojeg je i mogao donijeti od starog serfeta, a kamoli od onog tvrdog i grubog koji ti vrat zateže kao da te hoće ugušiti. Nije Sajo bio siguran hoće li se svidjeti Haninu ocu, ali je bio siguran da stari voli nogomet. Uzeo je u ruke pomalo ispumpanu loptu i počeo žonglirati. Poželio je impresionirati starog. Prebacio je loptu preko glave, okrenuo se i dočekao je na volej. Lupio je svom snagom po lopti, ali je osjetio da udara u nešto mekano. Zec Pero, koji je bio ljubimac čitave obitelji, uspio je nekako dotrčati i podletjeti pod sajn rist desne noge, koje ga je katapultirao prema ogradi na drugom kraju dvorišta. Kada je vidio Peru kako leti zrakom okrećući se raširenih šapa, prokleo je sajo i loptu i zeca. Ali nazad nije bilo. Pritrčali su on i Hanin otac, sajo ga je nježno uzeo u ruke pa brzo s njim u veterinarsku. Dobri veterinar Peđa dobrano se potrudio da Peru spasi što je na kraju i uspio, ali je i cijelom gradu uspio rastrubiti što se saji dogodilo. Osim mene i nekoliko mojih prijatelja, od onda ga nikako drugačije nisu u gradu zvali nego Pero. A kada u nekom gradu dobiješ nadima koje te kasnije prati kao sjena, znači da si s gradom srastao. Viđao sam Saju često u komšiluku. Volio je nas djecu, a pogotovo mene, jer je s mojim ocem radio na farmi. Kada bismo igrali tenis na improviziranom terenu na cesti, u prolazu bi me uvijek lagano lupio po glavi i samo doviknuo. Bio je to servis našeg najboljeg tenisera Slobodana Živojinovića. Bravo, Bobane! Ako nas je sreo u slastičarni, plaćao nam je sladoled i pričao o očevoj aščinici. S hanom se u međuvremenu razišao, mada ne zbog zeca. Tugovao je i patio, počeo dolaziti pijan u podstanarsku sobicu, pa ga je gazdarica izbacila iz stana. Preselio se na brzinu u neku šupu kod kolege s posla, dok se ne nađe nešto povoljnije. I baš kada se saji učinilo da gore ne može, u slatini je zaratilo. Imao je u gradu dosta prijatelja, ili barem onih koji se tako pišu, ali nije se sjetio ni jednog kada je u ljetnoj noći s početka kolovoza 1991. začuo pucnjavu protuavionskog topa. Kroz otvorene prozore, iako je bio udaljen dobar kilometar od vojarne i policije gdje je prvo zapucalo, činilo se saj da puca kod njega u dvorištu legao je pod krevet i čekao kada se pucnjava malo primirila premjestio se na krevet i mislio što mu je činiti domislio se da uhvati prvi jutarnji autobus pa preko osijeka i vinkovaca preko drenovaca i brčkog osvanuo drugo jutro starom serfetu na kućnom pragu nek si ti meni živ i zdrav bogu hvala ajde pođi sa mnom i tako se sajo vratio u vaščinicu svoga oca dok se nad slatinom spuštao mrak. U to vrijeme iz grada je otišlo jako puno ljudi. Kao po komandi, odlazili su preko noći i uglavnom bez velikog pozdravljanja. Neki su se bojali, neki su išli jer idu i drugi, neki nisu mogli gledati novu zastavu i grb, a neki su se samo maknuli iz grada dok JNA ne riješi svoje. U cijeloj toj strci nisam bio primijetio da saje nema a on je cijelo to vrijeme poželio nazvati nekog od prijatelja objasniti da je morao otići da se uplašio da kod njih u bijeljini toga nema da svi žive kao braća poželio je pomoći ponuditi konak ili barem nešto para ako kome zatreba ali telefonske linije bile su prekinute tako je sai preostalo samo da prati vijesti na hrvatskom radiju i da sluša hoće li gdje spomenuti slatinu uzeo je serfeto u autokartu jer nije znao točno iz glave gdje mu dođu pakrac lipik ili vukovar pronašao plavi i crveni marker flomaster pa pratio i označavao kretanje fronte na dnevnoj bazi večernje vijesti one u deset nije propuštao nikada a jutarnje je kada bi ga zapala prva smjena uglavnom slušao u vaščenici suzdržavajući se od komentara pred gostima savjetovao mu je tako stari serfet Dodavši pritome kako među gostima ima svakakvih ljudi, pa je najbolje sa svakim osta dobar. Kada je jedno popodne u proljeće 1992. zazvonilo zvono na vratima, otac me poslao da otvorim. U prvi maga nisam prepoznao jer je plakao. Uvidjevši moju zbunjenost, sajo se malo pribrao i pokušavao predstaviti. U to je naišao otac i pozvao ga unutra. Dok je stare u kuhinji tražio rakiju da ponudi gosta, ja sam demonstrativno izašao van. Đavo je najme došao po svoje. Nisam mu mogao prostiti odlazak. Pobjegao je na pravi pucanja, mi smo pola godine čamili po podrumima, dečki su nam ginuli na nekoliko kilometara od centra grada i avioni su nas zasipali krmačama. I sada, kad se kod nas malo primirilo, u Bosni zaratilo, eto ti gospodina. Sigurno bi posao opet htio. Da je ostao s nama, da je samo malo izdržao, sad bi bio tu, u miru. E, moj slatinski filozofe. Kada sam se navečer vratio kući, stari mi je ukratko ispričao što se dogodilo. U Bijeljinu su upali Arkanovci i među prvima ubili starog Serfeta, ženu mu Neziru i Sajina, mlađeg brata. On se spasio samo slučajem. Nekako je pobjegao preko Save, a kada je došao u Slatinu, prvo je svratio do mog starog. Kaže, Uvijek ga je jako cijenio. Stari mu je dobar, kakav je ponudio konak, pa je Sajo zauzeo moj krevet. Ja sam tu večer prespavao kod bake. Ujutro mi je prva pomisao bila što ranije ustati i otići kući da kažem Saji sve što ga ide. Kada sam ušao u hodnik, stari je sa starom sjedio u kuhinji i pio kavu. Šutjeli su i pušili. Gdje je? upitao sam ih. Stari mi je samo pružio kuvertu. Otvorio sam je pažljivo. Prvo sam ugledao prepoznatljivu ljubičastvu nijansu novčanica od stotinu njemačkih maraka. Osim novčanice, bilo je tu i pisamce. Bobane, izvini. Rekao mi je stari da se ljutiš, ali nisi kriv ti, a bome nisam ni ja. Krivi su oni što su mi ubili familiju. Ti su i kod vas ubijeli. Ne zamjeri ništa svom je ranu saj, ako te put nanese u Karlsruhe, svrati obavezno. Srđba i mržnja izašle su iz mene sa suzama. Kada su suze stale, samo sam skočio sa stolice i otišao u sobu. Na velikoj karti Europe u školskom atlasu plavim marker flomasterom označio sam Karlsruhe, baš kao što je sajeo nomad flomasterom označavao bojišnicu po Slavoniji na Serfetovoj autokarti. Putovanje dugo 60 godina. Kada je zaratilo, Aloizija je mobilizacija dva puta zaobišla. Prvi put se uspio sakriti na tavan, a drugi put je pobjegao kroz kukuruze na blage obronke papuka. Skrivao se tamo do večeri, vratio kradom kući gdje mu se, dok je tješio uplakanu majku, činilo da će ga rat mimojići ali treći puta pomoći nije bilo. Božja volja htjela je da su taj dan mobilizirali domobrani, pa je tako Lojzek završio u nekoj topničkoj bitnici u Bjelovaru. Tamo bi vjerojatno spretan i okretan kakav je bio, dočekao i današnji dan da ratna sreća nije okrenula leđa poglavniku i svim onima koje je vihore rata zatekao u njegovoj blizini. Domobran Lojzek, krsnim imenom Alojzije Meter, Dočekao je kraj rata kao pripadnik oružanih snaga NDH daleko od rodnemu Slatine, slavonskog mjesta pod papuk gore. Kada je vidio dobri čovjek Lojza da je vrag odnio svaku šalu, razmišljao je kamo bi krenuo. Nije mu se išlo na zapad, a s istoka je dolazilo zlo. Osjećao je Lojza što ga slijeduje pa je tako krenuo u nepoznato, oboružan vjerom, strpljenjem i nadom, znajući da i za svakog nevremena mora doći sunce. U vremenu koje je slijedilo, a koje mu se činilo beskrajno dugim, bacalo ga je svugdje. Noćivao je zavezan žicom po šumarcima, ne znajući hoće li jutro mu svanuti tamo gdje je svečeri omrknulo, ostuškivao krikove i pucnjive, pripremao se za susret sa stvoriteljem, priviđala mu se majka Božja ili je stvarno bila tamo, tko će to znati. Neki kažu da je bila, da se vidjela i svjetlost, da ga je oblijevao krvavi znoj, jer kako bi se inače Lojzek vratio na rodnu grudu nakon što ga je već dva puta vodilo na strijeljanje. A vratio se. I to tek negdje u proljeće 46. Nije o tome nikad govorio, gdje je bio, što je prolazio, od koga je tukao, kao vodio na strijeljanje i gdje se tako dugo bio zadržao. A ukućani nisu ni pitali, jer su znali da odgovora ne bi bilo. Bili su sretni da je on tu, s njima, a on je bio zahvalan da mu svevišnji nije namijenio preranu smrt, već mu je dao da još jednom vidi oca i majku, da vidi svoju kuću i da se napije vode sa svog bunara. Vode o kojoj je Budan sanjao dok je hodio prašnjavim drumovima sa svojim kamaradima. Malo pomalo normalizirao se život u slatini i okolo, barem na izgled. Otvaralo nove tvornice, gradilo škole, instaliralo telefonske centrale, probijalo tunele i pravilo ceste. Mladost je išla na radne akcije, pjevalo se i slavilo partizane. Bio je Lojza dobar čovjek i drago mu bilo da se gradi i da mladost hoće radit, ali nije mogao nikako u sebi prelomiti. Duša je ostala ranjena. Živjela u komšiluku djevojka, Ista ona koja je kao dijete gledala kako vojnici u kolima voze mrtva tijela na veliki petak 44. Ranilo to je njezinu dušu, pa se našli ona i Lojza. Skromni, fini ljudi, majka Božja bila im utjeha, ali i djece im Bog ne dadne. Da im je dao, sigurno bi im dušama lakše bilo. Ovako, Živio loj za duše ranjene i tijela izmrcvarena borbom za goli život o kojoj nikad nije pričao i osjećao stalno da ga nešto guši. Malo je ko bio prodiso 71. ali poslije toga još je teže bilo. Kada digneš glavu i udahneš zraka, pa ti je čizma opet prikuje za tlo puno blata koje se lijepi na lice i ispunjavati nosnice i usta, samo ti bude još teže. Bio je Lojza izgubio svaku nadu da će ikad ljudi saznati muku njegovu i muku njegovih sunarodnjaka. A onda se ko malo počelo nešto komešati i buditi. Kada je srušilo berlinski zid, Lojza se ponadao. Kada je vidio mrtve rumunjske diktatore, znao je da nešto veliko dolazi. Počeo se on propitivati po gradu, pa kada je vidio da ima istomišljenika, malo je živnuo i uključio se. Nije Lojza razmišljao o tome po kojem modelu će državna imovina prijeći u taj kapitalizam, već samo kako stvoriti državu. Popisivao je uredno članove stranke, kronološki, srednim brojevima i bez greške. Pravim notarskim rukopisom, uredno, pedantno i baš onako za povijest. Nije pravio razliku tko je došao prije, a tko kasnije, samo je upisivao i bio sretan da su došli. Nije u crkvi ni u koga upirao prstom da gdje je bio do sada. Nije nikoga krivio ni zašto, samo je molio za one koji su kraj rata dočekali krvavih ruku i izgubljene duše. Organizirao je i obranu grada, savjetovao nas mlađe da se ne ogriješimo u Boga i polako počeo otvarati svoje srce. Kada je Lojza vidio da nas to zanima, osnovao je s još nekim ljudima udrugu. Neka se udruga bavi štovanjem hrvatskih žrtava, neka uči i podučava, neka se o njima istražuje i neka se zove Hrvatski domobran. Tako je mislio Lojza. Velika mu čast bila biti predsjednikom te udruge, učiti mlađe, istraživati i pisati knjige. Duša je zacjeljivala. Organizirao je da se na groblju postavi i križ na spomen svojih hrvatskoj braći koji su živote dali za domovinu. Trebalo mu je snage, ali našao ju je počeo je ljude voditi organizirano i na Blajburg, da osjete duh, da osjete strah, da osjete zlo i prokledstvo, ali i da posjete ponos i prkos, da nauče povijest. I svaki put, kad bi se vraćao, sjedio je ponosno u autobusu, vođa puta, na prvom sjedalu, gledao pitom u slavonsku ravnicu pa razmišljao. Tu su ga nekad gonili kao psa. Žeđao je krvavih nogu, poderan, ruina od čovjeka. Ako mu je pored puta tko dodao vodu, blagoslovio ga je Lojza zahvaljujući Bogu što mu je poslao Veroniku ili Šimuna Cirenca. Autobus je uvijek po povratku u Slatinu stao na pijac, odakle su putnici polazili kućama stajući usput na čašu kuhanog vina u kojoj bi plivali komadi klinčića i muškatnog oraha. Bio je to mali Lojzin ritual, a tako je planirao i te godine. Autobus je bio vrlo blizu Slatini, Vozio je lagano u smjeru istoka, a ispred njega je vozio kombi. Cestom ispred kombija vozio je neki dječak bicikl. Bila je noć. Bicikl je bio neosvjetljen. Vozač kombija spazio ga je u zadnji čas. Okrenuo je volan, zakočio, tko zna. U istom trenutku je naišao iz suprotnog smjera drugi autobus, točno u trenutku da ga kombi udari u zadnji kraj. Udareni autobus se zanio, nekontrolirano prešao u drugu prometnu traku i krenuo prema lozinom autobusu. Sraz je, nažalost, bio neizbježan. Malo prije udara, dok su vjetrobranska stakla autobusa bila tik do sudara, Lojza je čuo vozačev krik, a kroz staklo je vidio lice putnika na prednjem sjedalu drugog autobusa. Taj tren mu je kroz glavu prošlo kako mu je svevišnji ipak namijenio smrt na povratku iz Blajburga, samo sa zakašnjenjem od 60 godina. Kada je zaratilo, Petar je čekao. Pa kada su Nijemci napali Staljina i kada je proglašen ustanak, priključio se Peru partizanima. Do njega je odveo stariji brat koji je još puno prije rata znao što će i kako će samo ako Hitler udari. Prolazili su perini partizanski dani u ofenzivama, probojima, borbama s raznim neprijateljima. Bio je dva puta lakše ranjavan, a Bome se u partizanima i zaljubio. Kada je došao sa svojom jedinicom na slobodni teritorij oko Čazme, ona mu je rekla da je trudna. I tako je naš pero, krsnim imenom Petar Vukelić, kraj rata dočekao kao stari, prekaljeni partizan i kao mladi muž. Pričalo se čak da bi mu ku mogao biti i drug Tito koji je tada boravio u blizini, ali priča ko priča, pola odbacija od druge polovice svejedno ne uzimaj sve za ozbiljno. Kada je rad završio i kada je Pero mislio da je dosta blata, stjenica, kiše, vrućine i studeni, poslalo ga da sprovodi neprijatelja po prašnjavim drumovima novemu domovine. Pred očima su mu bila djeca s kozare, vidio je pred sobom svoju pokojnu učiteljicu i nije mu bilo žao što goni bandu. Tko je prošao što je on prošao, dobro mu je ako ostane normalan. Tako je mislio Pero. Noći su mu bile najgore. Bio je Pero dobar čovjek, bojao se Boga i nije mu bilo drago slušati krikovi i pucnjeve. Plašile su ga priče koje su kružile među zarobljenicima da je nekima od njih došla majka Božja u pohod. Zato je molio da mu san što prije dođe na oči, da nema previše vremena razmišljati. Vrijeme sravnjivanja računa, koje mu se činilo beskrajno dugim, ipak je prošlo. Pero se prema pričama starijih vratio u svoje selo negdje u kasno proljeće 46 pronašao je kod kuće ženu koja je na prsima nosila kćer zimicu za ovo se vrijedilo boriti pomisli pero poljubi ženu i dijete i uđe u kuću na večeru malo pomalo normalizirao se život i u selu i okolo otvaralo nove tvornice gradilo škole instaliralo telefonske centrale probijalo tunele i pravilo ceste mladost je išla na radne akcije pjevalo se i slavilo partizane pero je to društvo stvarao za njega je krvario i drago mu bilo da se gradi i da mladost oće radit. Kada je kupio svoj prvi televizor, svaki je dan gledao dnevnik i pratio gdje se kreće drug Tito. Što radi, što govori. Ako je Tito prolazio negdje u blizini, Pero je obavezno bio tamo. Red je da on, prvoborac, pozdravi svog maršala, kao što je i red da mu omladina i pioniri čestitaju rođendan. Da za njih se borio, ne za sebe kada je Tito umro, Pero nije dva dana jeo. A onda je progovorio. Rekao je ženi da će opet biti rata i zašutio još sedam dana. Kada je srušilo Berlinski zid, Pero je samo vrtio glavom. Kada je vidio mrtve rumunjske diktatore, bilo mu je drago što je Tito već mrtav. Krenule su promjene, a Pero se povukao u sebe. Sve za što se borio nestajalo je kao gruda snijega u paklu. Svi su ga izdali, tako se osjećao. Hvala Bogu, penziju mu nisu dirali, jedino što mu je sada na odresku pisalo umirovljeni časnik, a ne više penzionisani oficir. Kada je Pero čuo da se organizira put za kumrovec, negdje prije dana mladosti rekao je ženi, ja idem, a ti kako hoćeš. Pošao je na pijac gdje su se skupili, brzo ukrcali u autobus i krenuli put zapada. Pero je ponosno sjeo na prednje sjedalo, osjećajući se kao vođa puta. Ako je znao komandirati u ratu, znaće i u miru odvesti kamarade da se poklane sjenama svog maršala. Autobus je vozio lagano, a u susret mu je iz suprotnog smjera dolazio kombi. Cestom ispred kombija vozio je neki dječak bicikl. Bila je već noć. Bicikl je bio neosvjetljen. Vozač kombija spazio ga je u zadnji čas. Okrenuo je volan, zakočio, tko zna? Pero je osjetio kako kombi udara u zadnji kraj autobusa i onda je nastupio pakao. Autobus se zanio, nekontrolirano prešao u drugu prometnu traku i krenuo prema autobusu koji je odjednom izronio iza kombija. Sraz je, nažalost, bio neizbježan. Malo prije udara, dok su vjetrobranska stakla autobusa bila tik do sudara, Pero je čuo vozačev krika, kroz staklo je vidio lice putnika na prednjem sjedalu drugog autobusa pomisli da je to lice već negdje vidio. Trenutak nakon toga obojica su stajali pred licem stvoritelja. Peta fotografija Život te 1943. godine nije vrijedio ništa najbolje je to osjetio mrtvozornik stjepan Boronjek, koji je već godinama svakodnevno obilazio obiteljske kuće u gradu i bližoj okolici dolazeći u neposredan kontakt s rodbinom ako to nije previše neukusno reći novopečenog pokojnika u onim najtežim trenucima kada se duša još može osjetiti u prostoriji ispunjenom jecanjem vapajima proklinjanjem i molitvom bio je osjetljiv čovjek i teško su mu padale drame koje su se zbog službe koju je obavljao svakodnevno odvijale pred njegovim očima. Zaista, služba nije bila previše atraktivna, ali je ipak bila sigurna. Stoga je Boronjek već godinama revno popunjavao formulare svojim kitnjastim rukopisom, izdavao potvrde za ukop i osiguravao transport pokojnika u malenu gradsku mrtvačnicu. Zvučat će paradoksalno, ali tek kada je svijet ušao u tamu drugog svjetskog rata, Boronjek je zavolio svoj posao. U moru smrti jedna više ili manje nije mijenjala puno na stvari, što je znala i ucviljena rodbina. Nadalje, sama činjenica da je netko umro prirodnom smrću i da će mu se znati za grob do kojega će ga ispratiti njegovi najmiliji, kao da je u to vrijeme bila blagoslov. Osjetio je to i Boronjek, pa se počeo nešto duže zadržavati u kućama žalosti, prestao je odbijati pozive da nešto popije, počeo se uljudno raspitivati o samom nesretniku kojeg je imao administrativno otpremiti na drugi svijet i općenito, obavljajući svoj posao, djelovao je znatno opuštenije nego ranije. Vjerojatno, uslijed tih novonastalih okolnosti, Iste one noći u listopadu kada je treća krajiška brigada pod okriljem mraka upala u zenicu i razorila krupove pogone, Boronjek je napravio nešto što nije napravio nikad prije, a vrijeme će pokazati neće to napraviti niti poslije. Nakon što je dobio dojavu o smrti muške osobe srednjih godina, koja je pronađena u maloj potleušici na samom izlazu iz grada, Boronjek je bio na licu mjesta već za dvadesetak minuta. Uredno je popisao generalije, ustanovio da na tijelu ne postoje nikakvi znakovi nasilja i naveo srčanu kap kao uzrok smrti. Mogao je istini za volju upisati bilo što. Kako je već rečeno, život u to vrijeme nije vrijedio mnogo. Dok je čekao kola jer je želio biti siguran da će transport tijela biti obavljen po propisu i bez odugovlačenja, Borunjeg je primijetio da iz pokojnikovih njedara viri komad papira oprezno ga je povukao prema sebi. U rukama mu se našla kuverta koja je bila otvorena tako da je mogao vidjeti njen sadržaj. Radilo se o nekoliko fotografija koje je Boronjek, ni sam ne znajući zašto, na brzinu pospremio u džep svog kaputa. Tek kada je došao kući, večerao ovaj i popio čaj, izvadio je fotografije iz kuverte i počeo jednu po jednu promatrati, Pokušavajući proniknuti u prošlost Ivice Gregorića, čovjeka kojeg je te večeri po svim pravilima mrtvozorničke službe obradio i predao kolegi zaduženom za transport pokojnika. Prva fotografija bila je stimljana nakon sportskog događaja, gotovo sigurno nogometne utakmice. Veći broj mladića u svjetlim i tamnim majcama bio je pomiješan u dva reda dok se u pozadini vidjela crkva. Nekoliko ljudi u odjelima stajalo je sa strane, baš kao i dva dječaka koji su se htjeli po svaku cijenu ubaciti u kadar. Na poleđini je bilo napisano SNŠK VGŠK 23 kolovoz 1919. Boronjek je pokušao među mladićima pronaći Gregorića, ali nije bio siguran ili u tome uspio. Na mrgođeni mladić u gornjem lijevom kutu činio mu se kao najprikladniji kandidat. Iako je Boronjeku, koji je bio potpuni sportski analfabeta fotografija izgledala potpuno nezanimljivo, ona je govorila mnogo toga. Tog kolovoškog sparnog i vrućeg dana snage su odmjerili ljuti sportski rivali, nogometni klubovi SNŠK i VGŠK, Seneška i Vegeška, kako su ih lokalni kibici voljeli zvati. Radilo se o dogovorenom revanš meču kojim je lokalna Seneška uzvratila gostoprimstvo Vegeški klubu iz obližnjeg gradića. Namrgođeni mladić kojeg je Boronjeg zamijetio uistinu je bio Gregorić. Iako se toga dana od njega kao rasnog centarfora očekivalo mnogo, u meču je potpuno podbacio. Njegov klub izgubio je rezultatom 2-3 bez Gregorićeva pogotka i uz nekoliko promašaja koji su najblaže rečeno bili nevjerojatni. Iako mu to nitko nije otvoreno rekao, svima je bilo jasno da bi uz njegov standardni učinak krajnji rezultat meča bio sasvim drugačiji. U zraku se osjećalo da ga momčad smatra glavnim krivcem za poraz. Međutim, Gregorić nije bio zabrinut samo zbog toga. Mladac je naime osjećao strašnu grižnju savjesti. Večer prije meča odlučio je napustiti grad i samim tim ostaviti svoj igrače na cjedilu u tako važnom trenutku. Prateći striktno upute ušao je u noćni vlak gdje se u kupeu prve klase imao naći sa stanovitim gospodinom Prohaskom, praškim kozerom, bon vivanom i ljubiteljem nogometa koji je tog ljeta 1919. na nekoliko dana svratio u grad riješiti formalnosti oko majčine ostavinske rasprave. U večernim razgovorima uz kriglu piva Prohaska je mladog Gregorića uspio zavrbovati da krene s njim put Praga gdje bi mogao unovčiti svoje nogometno znanje koristeći prohaskine kontakte u lokalnim nogometnim klubovima. Gregorić je Prohasku uspio pronaći u jednom kupeu, ali mu je ovaj pod čudnim okolnostima s dubokom ubodnom ranom u predjelu lijeve lopatice izdahnuo na rukama dok je vlak lagano kretao prema Zagrebu obećavši mu u zamjenu za medicinsku pomoć dio zlata koje je nosio sa sobom u koferu. Gregorić je pak, vidjevši da je prohaska mrtav zlato, jednostavno prebacio u svoj drveni kofer i iskočio iz vlaka u oluju koja se upravo dizala nad gradom. Došavši tu večer doma, nije mogao zaspati do predjutro. U tome, kao i u psihičkom stanju mladog centarfora, treba tražiti uzroke njegove loše igre. Boronjek je fotografiju pedantno odložio na stol i uzeo drugu koju je prinio sasvim blizu očima jer je svjetlo bilo prilično slabo. Iste večeri nakon revanš meča u kojem je igrački potpuno podbacio, Gregorić je zlato kojemu je neočekivano palo u ruke zakopao u dvorištu obiteljske kuće iste one potlevušice u kojoj su ga susjedi pronašli mrtvoga. Kada mu je nakon nekoliko dana predsjednik Seneške trgovac Majer prenio informaciju kako postoji mogućnost da ga na razgovor pozove inspektor Cviljak, koji je istraživao prohaskinu tajnovitu smrt, mladić je odlučio otići. Da se na kraju ipak dokopao Praga svjedočila je fotografija koju je Boronjek upravo promatrao. Na njoj je Gregorić sjedio za stolom u jednoj od praških pivnica između glavnog trga istočne obale Vltave, držeći u ruci veliku kriglu svjetlog piva. Pored njega sjedila su dvojica mladića, a bilo je vidljivo da su u veselom raspoloženju. Mogli su to biti kolege s posla ili još vjerojatnije suigrači iz lokalnog nogometnog kluba Slavija Pankrac. Može se pretpostaviti da je destinaciju Gregorić odabrao na temelju onoga što mu je Prohaska pričao u ljetnim večerima prije revanš meča. Osim u ljepotama Praga, Prohaska je jasno izložio sve detalje svoje ideje mladom Gregoriću, koji je bez većih problema odmah po dolasku na glavni praški kolodvor pronašao gostionicu u Kovaru. Gostionicu je vodio dobar prohaskin prijatelj, član uprave nogometnog kluba Slavija Pankrac, Radek Martinjek. Gregorić je ondje dobio smješta i posao konobara, dok je na treninge odlazio tri puta tjedno. Za razliku od posljednjeg nastupa u Seneškinu dresu, početak u prugasto crveno-bijelom dresu Slavije bio je više nego obećavajući. Fenjerašima zna ljestvice, ekipi iz oblišnjeg Benešova utrpao je tri komada, dok su po dvije lopte s njegovim potpisom u mreži odnijele ekipe Žiškova i Pruhonica. Ne našavši nikakav detalj koji bi mu jasnije opisao sadržaj fotografije, niti dodatno zaokupio njegovu pažnju, Boronjek ju je odložio i uzeo treću po redu, jedinu koja je bila snimljena u koloru. Možda će zazvučati kao otrcana fraza, ali mladi Gregorić je nedugo po dolasku u Prag upao u loše društvo. Gazda Martinjek na trenutke je povezivao njegova duga noćna izbivanja sa članstvom u komunističkoj partiji ali razlozi Gregorićeva izbivanja bili su mnogo prozaičniji. Kao mladi nogometaš uživao je pažnju ljepotica koje je mogao sretati po praškim lokalima i pivnicama, a bio je rado viđen gosti u muškim društvima u kojima se nadugo i naširoko raspredalo o nogometnoj igri. Koristeći maksimalno sve pogodnosti koje mu je status lokalne nogometne zvijezde osigurao, počeo je sve manje misliti na utakmice i treninge, a sve više na noćni život. Kada je jedne večeri, duboko iza ponoći, doveo glasno i pijano društvo u gostionicu gazde Martinjeka koju je mimo svih dogovora otključao u gluho doba noći, ovaj ga je jednostavno izbacio na ulicu. Nekoliko dana proveo je kod dvojice suigrača, braće Čiha koji su dijelili malenu podstanarsku sobicu podnostrahova upravo njih dvojica srdačno su zagrlili gregorića koji se razgaljen smiješio na fotografiji koja je snimljena pri izlasku radnika iz smjene u tvornici stakla rikl tamo su čihakovi bili već nekoliko godina zaposleni pa možemo pretpostaviti da je gregorić za svoje namještenje u istoj tvornici mogao zahvaliti upravo preporuci ove dvojice braće iako je nakon nekoliko dana poštujući danu riječ gregorić pronašao vlastiti stančić s braćom se viđao gotovo svakodnevno na poslu i u nogometnom klubu. Ostaće enigma, zbog čega je Gregorić živio u više nego skromnim uvjetima kada se zna da je bio u posjedu veće količine zlata koju je stekao noć u oči revanš meča. Pregledavajući fotografije, Boranjek je sasvim ispravno mogao zaključiti da kod Gregorića nema niti B od bogatstva. Tek četvrta fotografija, istina indirektno, Može posvjedočiti tomu da je Gregorić bogatstvo u istinu posjedovao. Na fotografiji su prikazani nogometaši Seneške i nogometnog kluba Slavija Pankrac neposredno prije utakmice koja se imala odigrati na Seneškinom novom igralištu. Znajući za nogometnu strast gospodina Prohaske, čovjeka kojemu je ni krivom ni dužnom, iako ne izrijekom, ostavio golemo bogatstvo i njegovu ljubav za oba kluba, Gregorić je organizirao, ali i u potpunosti financijski pokrio ovo gostovanje. Iako nije bila riječ o onoj pravoj Slaviji, dolazak bilo kojeg praškog kluba u prašnju Slavonsku ravnicu bio je ogromna atrakcija. Vidjelo se to i po broju kibica koji su svoje mjesto na fotografiji zauzeli doslovno gurajući glave pred objektiv. Zanimljivo je da je nedugo poslije tog gostovanja lokalni nogometni klub SNŠK svoje ime promijenio upravo u Slavija. Nakon meča, Gregorić je vrlo kratko boravio u gradu, o čemu nema gotovo nikakvog traga. Vrijeme je provodio ispijajući pivo u vrtnoj restauraciji hotela Šandlu. Ne treba niti govoriti da je onih koji su htjeli popiti piće s galantnim centarforom praškog kluba bilo iznimno mnogo, ali je Gregorić prilično uspješno izbjegavao druženje s bilo kim. Nakon što je podmirio sve račune Slavijina Boravka, Gregorić se izgubio. Nakratko se vratio u Ožujku 1929. gotovo punih deset godina nakon revanš meča. O tom Boravku postoji vrlo formalni trag u vidu oružničkog zapisnika. Naime, s nekolicinom gostiju koje je u gostionici klipe ovoj ruži najvjerojatnije susreo potpuno slučajno, Gregorić je prilično glasno vrijeđao sreskog načelnika Luku Ramovića, što se nikako nije svidjelo nad konobaru koji je promptno pozvao oružnike. U to vrijeme zaglaviti u zatvoru pa i na vrlo kratko nikako nije moglo biti ugodno. Vjerojatno je to razlog zbog kojeg je Gregorić napustio grad istog dana kada je pušten na slobodu uz obilnu jamčevinu. Činilo se da je taj odlazak definitivan, jer o njemu nitko nije čuo gotovo ništa cijelo desetljeće. No budući da je svojim prethodnim posjetima Gregorić u gradu stekao status legende, mnogi su nagađali o tome gdje se on trenutno nalazi i što radi. Mora se priznati da se govorilo u istinu svašta. Zagrebački trgovac Lah – koji je u grad donio prvu nogometnu loptu, kleo se da je Gregorića uočio na fotografiji u francuskom dnevnom listu Le Meridional u gomili koja je zapanjeno gledala u umiruće kralja u Marseju. Primjerak lista, nažalost, nije uspio sačuvati. Još nevjerojatniju priču donio je Franjo Žalac po povratku iz Španjolske. On je, navodno, boraveći u Murueti, susreo ženu s malim muškim djetetom koja ga je, saznavši odakle žalac dolazi, upitala znači li mu što ime Ivica Gregorić. Kada joj je žalac odgovorio potvrdno, prema njegovim tvrdnjama gospođa je potpuno otvorila srce i spomenula kako je ona nevjenčana Gregorićeva supruga, a da se on trenutno nalazi u vojnoj bolnici u Mirabalesu na rehabilitaciji nakon amputacije obje potkoljenice. Dok je Lahova priča možda i mogla biti istinita, Žalčeva to definitivno nije bila. Dokaz tomu je fotografija snimljena u proljeće 1941. koju je Boronjek minuciozno studirao znatno duže nego li prethodne. Na toj fotografiji vidjela se naime pleh glazba koja je na ulicama grada svirala u čas dolaska Ustaške vojske. U samom centru kompozicije baš kao da je netko samo njega snimao, među glazbenicima nalazio se i sam Boronjek. U jednoj je ruci držao trubu u koju je ushićen puhao, dok je drugom rukom zagrlio vojnika pozirajući s njim ispred fotografa. Samo nekoliko metara udaljen, u razdraganoj gomili stajao je na obje zdrave noge Ivica Gregorić i veselo domahivao vojsci koja je prolazila pored njih. Prvih dana rata Gregorić je svojim bogatstvom raspolagao maksimalno razumno, plasirajući ponekad u tajnosti kakvu donaciju koja mu je trebala priskrbiti povlašten položaj kod novih vlasti. Ushićenost novom državom brzo je splasnula kada su u malom gradiću stvarnost postali policijski sat, prijeki sudovi, jezivi plakati, više ili manje tajnoviti nestanci prvih susjeda i gotovo nevjerojatne priče o zvjerstvima koja su se događala na udaljenostima od dana hoda. Osim toga, Gregorić je bio svjestan da se ratna sreća može vrlo lako okrenuti. Stoga je kada su se partizani počeli češće spuštati iz brda u samo središte grada, počeo financijski pomagati i njima. Tek kada su jedni i drugi počeli sami dolaziti do njega i tražiti zlato, shvatio je da je vrag odnio šalu. Odlučio je otići. Bez ikakvih većih problema, plaćajući čvrstom valutom, pribavio je svu potrebnu putnu dokumentaciju koja mu je trebala osigurati odlazak u sigurnost američkog kontinenta. U tome ga je, poslavši mu srčanu kap, spriječila zla sudbina spojivši ga ponovo nakon više od dvije godine s mrtvozornikom i trubačem Stjepanom Boronjekom. Nakon što je i petu fotografiju odložio na stol, Boronje ih je sve ponovo uzeo u ruke i krenuo prema kuhinskoj peći. Izdvojio je posljednju, dok je prve četiri bez puno razmišljanja bacio u vatru. Ta posljednja, peta fotografija, zataknuta uz rub staklenih vratašca malo kuhinskog kredenca, spojila je konačno i bespovratno Gregorića i Boronjeka u ranu jesen 1944. kada su je partizani pronašli prilikom pretresa kuće. Slučaj pacijenta G. Vi ste dakle sigurni da pacijent nije opasan, upitao je stariji policajac doktora Rendulića. Mlađi policajac nezainteresirano je gledao kroz prozor. Umo bolnica se nalazila na obroncima planine nedaleko grada i bila je okružena šumom. Pokušavao je pogledom uhvatiti bilo kakav znak života, ali to mu nije uspjevalo. Osim krošnji stoljetnih stabala, u vidokrugu nije bilo gotovo ničega. Siguran sam, gotovo je uskliknu liječnik. Njegov slučaj je takve prirode da u fizičkom smislu uopće nije opasan po okolinu, međutim, može izazvati nelagodu ukoliko se s njim upustite u dulji razgovor. A kakav je to njegov slučaj? Mlađi policajac trgnuo se iz letargije koju je izazvao depresivan krajolik. Slučaj pacijenta G očito ga je zainteresirao. Doktor Rendulić otpuhnuo je kolut dima. Iako su se nalazili unutar prostora zdravstvene ustanove, doktoru je ovo bila već treća cigareta koju je zapalio od dolaska policijskog dvojca. Udaljenost od grada i posebnost same ustanove davala je pravo njenim zaposlenicima na nešto veću fleksibilnost u tumačenju krutih pravilnika. Neću vas zamarati teorijskim dociranjem, Reći ću samo da on nije jedini pacijent u našoj klinici koji smatra da je netko drugi. Imamo ovdje Elvisa, nekoliko diktatora različitih provinijencija, samozvanih akademika, pa čak i jednog osvajača mjeseca. Dakle, potpuno benigno za okolinu i u tom smislu ne očekujem, a u kog se on maskirao, rekao je mlađi policajac i počeo se smijati svojoj dosjetki. Stariji ga je strogo ošinuo pogledom, a zatim se okrenuo prema Renduliću. Oprostite, doktore, mladi kolega nije mislio ništa loše. Liječnik ga je zahvalno pogledao, kimnuo u glavu i nastavio. Pacijent G smatra da je Lucifer osobno. Kako sam vam već i rekao, to za okolinu nije opasno, ali može izazvati nelagodu ukoliko se s njim upustite u nešto dublji razgovor. U tom slučaju, gotovo je sigurno da će vam se tako predstaviti i ponuditi vam da mu prodate dušu za neku protuuslugu. Ponavljam, to nekim ljudima može izazvati nelagodu, ali nikakve opasnosti od fizičke ugroze nema. Svačam, odgovorio je stariji policajac. A recite, možete li nam još dati kratki fizički opis nestalog pacijenta? A naravno, neće mi biti prvi put. I ranije je nestajao i uvijek smo ga uspjeli pronaći. A koliko dugo vaš pacijent boravi kod vas, upitao je stariji policajac. Ne znam. Bio je ovdje već kad sam ja došao, a to vam je bilo 1992. Dokumentacija je nažalost uništena u ratu pa ne možemo sa sigurnošću reći točan datum ulaska u instituciju, ali ovdje je zasigurno jako dugo. Mladi policajac je zapisao u blok kako je nestao pacijent srednjih godina i srednje visine odjeven u crno odijelo. Kao poseban znak raspoznavanja podvukao je crni polucilindar od kojeg se nestali nikada nije odvajao. Nakon što je kolumnu u zadnji trenutak uspio ubaciti u prijelom, rosini je u blizini glavnog gradskog trga na brzinu pojeo hod dog i prebacio se u ugodniji ambijent male pivnice u gradu ne bi ni primijetio koliko je vremena proveo sjedeći za masivnim drvenim stolom da ga u kontemplaciji nije prekinuo kolporter koji je raznosio večernja izdanja rosini ga je pozvao kaži prstom platio novine i raširio ih ispred sebe uzdah olakšanja ote mu se izgrudi kada je uočio svoju fotografiju već neko vrijeme ratovao je s urednikom jer je konstantno kasnio s predajom tekstova u redakciju što je kulminiralo prošlotjednim zaključivanjem broja bez njegove, inače vrlo čitane kolumne. Uspio se tada izgovoriti na gripu koja je u ovu kasnu jesen poharala pola grada, ali je znao da si takav luksuz više neće smjeti priuštiti. No, Sada kad je dobio novi sedam dana, mogao je u miru pročitati netom otisnuti vlastiti elaborat o aktualnim društvenim zbivanjima. Bio je siguran da mu je ovo najbolja kolumna unazad nekoliko mjeseci, pa se sasvim opravdano nadao nekoj od nagrada koje su na kraju godine dodjeljivale razne strukovne udruge. Poručio je još jednu kriglu piva i otisnuo se u dubine vlastitog teksta. Dakle, sasvim je legalno i legitimno, ali i nada sve opravdano pa i neophodno u kontekstu cijele ove situacije postaviti si neka pitanja. Je li sve ovo uopće imalo smisla? Nisu li sve žrtve rata uzaludne ako znamo da danas imamo državu koju nitko ne želi i ako se svi s nostalgijom prisjećamo one prošle? Je li ovaj nacionalni projekt imao skrivenu pogrešku u svom začetku? Koliko to god ofucano zazvučalo, Jesmo li se za to borili? Ili smo se borili za povlastice nekima od nas? Recimo, gospodinu predsjedniku. Da, zaista. Što on želi napraviti po tom pitanju? Vjerojatno ništa. Odavno se odnarodio i ne brine o pravim problemima koji tište običan puk. Ne brine o tome što se silna sredstva troše na njegova bespotrebna putovanja od kojih nećemo imati nikakve strateške koristi. I da, Znate li da je prošlo predsjednikovo putovanje koštalo kao dva dječja vrtića? Izvrsno, uskliknuo je Rosini, zatim je nastavio s čitanjem. htjeli mi to priznati ili ne, živimo u državi od koje svi odustajemo, u državi koja nam je nametnuta s predsjednikom koji gradi vlastiti kult ličnosti i okružuje se gomilom aparatčika koji mu vire iza skuta. I što drugo možemo poručiti svoje vlastitoj djeci nego bježite odavde. Dobra večer. Čovjek je lagano dotaknuo obod šešira i pokazao prstom na stolicu. Slobodno sjednem. Rosini je promrmljao nešto što je trebalo biti potvrdan odgovor, iznenađen neznančevim pitanjem. Tek kada je ovaj sjeo, pogledao ga je malo bolje. Čovjek se prijazno nasmiješio i pružio ruku preko stola. Dopustite mi da se predstavim. Ja sam G. Rosini je opet promrmljao vlastito prezime. Poznajem vaš rad, gospodine Rosini. Stoga mi je neizmjerno drago da sam vas konačno upoznao. I znate, ruku mi je pokazao na novine, ova kolumna vam je izvrsna. Izvrsna. Siguran sam da će podići mnogo prašine. A tko zna? Možda čak pokrene i revoluciju. Zahvaljujem, uzvratio je razdragano Rosini. Bilo bi to lijepo jer smatram da sve ovo nema smisla. Znate, sve što pišem u svojim kolumnama ja u istinu i proživljavam. Dao bi sve na svijetu da neka od svojih elaboracija mogu ostvariti, jer i ostvariti. Ili da se ova pogreška koju nazivamo državom nije ni dogodila. Zar baš sve? Upitao je G pomalo izazivački. Ne bi mi bio nikakav problem, odvratio je spremno Rosini, jer puno toga i nemam. Dvojica muškaraca nasmijala su se na ovu dosjetku, a novinar je poručio pivo za sebe i kapucinir za čudnovatog svata. Rosini se činilo da će mu glava eksplodirati. Večer prije popio je barem sedam velikih krigli piva. Bio je potpuno paraliziran alkoholom, ali ga je spasio čudak koji mu se ranije te večeri pridružio za stolom. Dopratio ga je do stana i pomogao mu leći u krevet. I sada, tek što je rosini uspio zatvoriti oči, netko je svom snagom nalegao na zvona. Isprava nije imao namjeru otvoriti nametljivom posjetitelju jer je vani još bila noć. Po prvoj procjeni nije moglo biti više od pet sati izjutra. Međutim, zvonjavi koja nije prestajala pridružio se zvuk lupanja šakom o vrata. Sve to bilo je začinjeno neopisivom galamom na hodniku otvaraj bando, milicija, čuješ li, otvaraj majku ti jevem. Rosini je bio zbunjen. Prišao je vratima i provjerio sigurnosni lanac. Međutim, čim ih je oprezno očkrinuo, neznanci su ih nogom razvalili i upali u stan. Bilo ih je trojica. Čovjek u kožnom antilu prišao je Rosiniju i odvalio mu šamar kakav ovaj nije za života okusio. Iznenađen, Rosini je pokušao prosvjedovati. Oprostite, ja ću zbog ovoga, rečenicu nije stigao dovršiti. Neznanac ga je udario šakom u čelo, nakon čega je Rosini pao i utonuo u mrak. Kada je nakon nekoliko trenutaka došao k sebi, vidio je drugu dvojicu kako vrše klasičnu premetačinu po stanu. Ladice s njegovim papirima bile su ispreturane, sadržaj je uglavnom bio razasud po podu, knjige su bile nemilice razbacane po dnevnoj sobi dok je laptop stajao nedirnut na stolu. Šta je ovo, šefe? Jedan od došljaka obratio se onom u kožnom mantilu. Šta ti ga ja znam, nekad radi stanica, bog će ga znati, pako i sve i nosi. Nakon udarca u glavu, Rosini nije mogao previše razmišljati. Prepustivši se sudbini, pružio je ruke na koje su mu došljaci nataknuli lisičine i krenuo s njima van. Nije bio siguran koliko je uopće vremena proteklo od njegova dolaska u čeliju kada je začuo nesnosno škripanje. Za razliku od prethodnih situacija kada su mu samo gurnuli oskudni obrok kroz prozorčić, ovaj put otvorila su se cijela vrata. Stražar ga je grubo podignuo s kreveta. Ostaje, bando, šta si se ukipio, ko drvena Marija? Rosini je bio uplašen. Poučen iskustvom nije puno prosvjedovao, ali se ponadao da ga ipak vode osobi s kojom će moći razjasniti ovaj očiti nesporazum. Razmišljao je o tome kako mu polako curi vrijeme za pisanje nove kolumne, ali se i potiho nadao kako će ova situacija možda moći biti upotrebljena kao centralni motiv država protiv pojedinca u kafkijanskom procesu. To bi već bilo nešto, pomislio je i poslušno krenuo. Stražar ga je otpratio na kat iznad i odriješito zakucao. Tek kada je bio siguran da je glas iznutra odgovorio, otvorio je vrata i uveo Rosinija u prostoriju uredskog tipa s nekoliko rolo ormara, stolom, dvije stolice i geografskom kartom na zidu. Za stolom je sjedio brkati 50-godišnja kojem je stražar propisno salutirao i izašao van iz prostorije. Brko je izvadio kutiju cigareta i ponudio Rosinija. Ponudio mu je također da sjedne, što je ovaj sa zahvalnošću prihvatio. Zapalio je i brko, pa su neko vrijeme sjedili u tišini. Nakon što je Rosini ugasio cigaretu, Brko je iz ladice izvukao list papira pa ga stavio ispred Rosini, a zajedno s uredno našiljenom grafitnom olovkom. Piši! Rosini ga je začuđeno pogledao. Što da pišem? Sve čega se sjetiš. Ne mora biti po redu. Bitno je da nam sve napišeš. Oprostite, ali ja vas stvarno ne razumijem, rekao je Rosini plašljivo. Barko je imao nešto veći prag tolerancije od prethodnika s kojima je Rosini komunicirao. Iz ladice je izvadio novine i pružio ih Rosiniju. Otvori stranicu sedamnaest. Rosini je bio zbunjen kada je ugledao nadnevak. Bile su to novine koje su izašle točno prije 70 godina. A opet, bile su u izvrsnom stanju. S nešto znatiželje otvorio je stranicu 17. Kada je na grubom papiru ugledao svoju fotografiju i tekst vlastite kolumne, vrisnuo je od iznenađenja. Vratio je novine na stol, a leđima su mu prošli hladni srsi. Nadam se da ti je sada jasno, Brko je postajao sve uzrojaniji. Tebi je sve ovo je jeli? A jesi li ti zakrvario gaće po ofanzivama majku ti banditsku jebem? Brko nije tu kao šakom, ali je šamar dobrim dijelom zahvatio Rosinijev nos. Učinilo mu se da čuje i krckanje. Pa ko si ti da prozivaš našeg predsjednika? Što tebe briga šta koštaju putovanja? Da ne treba putovat. Pa valjda bi on to najbolje znao, tebe će pitat, tebi podnosit račune, bando, smrdljiva, on koji brine o svima nama. Brko ga je uhvatio za revere i podignuo sa stolice. Ovaj put na Rosinija se sručila cijela lavina udaraca i uvreda koja je trajala beskrajno dugo. Kada se Brko pomalo ispuhao, ponovo ga je posio nazad. A ne tjeraj me da ovo radim, ne tjeraj me, surađuj. Rosini je progutao knedlu. Hoću da mi sve napišeš. Tko ti je bio veza? Tko ti je ovo ubacio u tisak? Zna li tvoj urednik i šta ovome? Tko te plaća? Koliko vas ima u grupi? Tko ti je veza za bijeg? Očito je da smo te uhvatili u zadnji čas. Rosini je shvatio da je vrag odnio šalu. Na komadu papira napisao je ime jednog umirovljenog radnika Tiskare, dodao da ga financiraju Mađari i da je shodno tome bijeg planirao u Mađarsku. Zavezu je slagao da mu se tek trebala javiti. Brko je odmah uzeo ruke telefon i prenio ime nesretnog umirovljenika kolegama na daljnju obradu, a zatim se zadovoljno obratio Rosiniju. Znao sam da mogu računati na tvoj razum. Mi ćemo ovo znati cijeniti kad se vratiš. Rosini je progutao još jednu knedlu, nije imao snage pitati odakle. Nakon što je smrdljivi tovarni prostor kamiona zamijenio tek nešto manje smrdljivom unutrašnjošću broda, Rosini je osjetio olakšanje. Osjetio je da upravo svladava posljednju etapu svog putovanja, da je blizu ciljama gdje je on bio. Kroz mali prozorčić tek je naslučivao morsku površinu jer je vani vladao mrak. Kada su pristali na neuglednu obalu s koje se pogled protezao na kamen i stjenje, sunce se počelo pomaljati na horizontu. Pomilovalo ga je po obrazu i na trenutak mu se učinilo da se upravo budi iz ružnog sna. Ponadao se da je to rješenje neobjašnjive situacije u kojoj se našao. Međutim, grubi udarci vratili su ga u stvarnost. Špalir koji su došljacima priredili starosjedioci bilo je sve samo ne špalir dobrodošlice. Trčeći kroz bijesnu rulju tih nekoliko desetaka metara, Rosini je u jednom trenutku pao. Dok su ga ostali pokušavali osoviti na noge, učinilo mu se da na vrhu visoke stjene vidi čovjeka u crnom odjelu kako benevolentno prstom dodiruje polu cilindar, baš kao da kaže, bilo je zadovoljstvo poslovati s vama. Gitarijada 89. Pokriven debelim jorganom preko glave, Davor je u jednoj ruci držao baterijsku lampu, a u drugoj časopis ITD. Bio je to jedini način da ostane budan duže od 11 sati što je predstavljalo krajnju granicu koju je otac tolerirao. Premda je položaj izgledao krajnje nespretno za listanje, Davor je već bio dobro izvježban. Listao je stoga prilično brzo želeći što prije doći do rubrike One stvari koja je bila glavni razlog zbog kojeg je kupovao ITD. Na naslovnici je odmah uočio fotografiju kompletne figure razodjevene bujne plavuše. Neodoljivo ga je podsjećala na Anu Siladić, profesoricu za kojom je ludovao cijeli muški dio razreda i dobar dio nastavnika. Iako je već počeo osjećati toplinu u preponama, nije mogao ne primijetiti članak koji ga se kao glazbenika, člana mladog benda u zamahu, morao oticati. Preko dvije stranice kočoperio se naslov Gitarijada u kiseljaku. U prvi mah pomislio je da se radi o natjecanju mladih gitarističkih nada koje po glazbenim školama sviraju etide i sonatine na plastičnim žicama u kojima je gledao neku nižu vrstu gitarista kojima nije dano da se okušaju u svijetu električne glazbe. Nezainteresiran već je gotovo okrenuo list kada mu je u oči upao pod naslov Pop and Rock spektakl na 220 volti. Istog trenutka zaboravio je na toplinu u preponama i počeo čitati članak. Mladi u malom bosansko-hercegovačkom gradiću Kiseljaku organizirali su natjecanje demo bendova svoga kraja. Složili su pojačala instrumente na pozornicu i pustili zainteresirane bendove da odsviraju po dvije pjesme. Na kraju je žiri proglasio pobjednika natjecanja, a posebnu nagradu dodjeljivala je i publika. Pobjednici su dobili pehare te očito svoje mjesto u medijskom prostoru. Što se tiče propozicija, oni su bile dosta fleksibilne. Mogli su sudjelovati svi bendovi koji još nemaju izdanu ploču pod uvjetom da sviraju autorske pjesme. U tom smislu, bend Crveno i Crno u kojem je svirao s najboljim prijateljem Markom bio je potpuno kompatibilan. Počeo je maštati o ovom nemogućem. Ako može u kiseljaku, može i kod nas, rekao je sam sebi. Svom bendu nije vidio ravnog u gradu i okolici, pa je već počeo razmišljati ne samo o tome da oni organiziraju svoju gitarijadu, već i o repertuaru koji bi izvodili. Nakon uspješne izvedbe, pobjeda na natjecanju činila mu se kao sasvim realna mogućnost. Posebno mjesto u tim maštarijama u pobjedi imala je njegova tajna, razredna ljubav Bojana, koja je trebala biti u gledalištu, zaljubljeno gledati u njega dok pjeva i nakon pobjede mu se potpuno predati u nekom od gradskih parkova. Držeći u jednoj ruci ITD, a u drugoj baterijsku lampu, maštajući o divljem pobjedničkom seksu, Davor je zaspao s hrvan umorom i lavinom emocija koja ga je pregazila pod debelim organom Marke Vuna. Ušavši u općinu, Marko i Davor su pozdravili portira, ali pomoć u snalaženju nisu trebali. Znali su već da se odsijek za društvene djelatnosti mladih nalazi u sutarenskom dijelu zgrade. Nadali su se da je crni u kancelariji. Kada su pokucali, začuli su jedan lijepi da, koji je pripadao mladoj ženskoj osobi. Marko je otvorio vrata i dečki su ušli. Za stolom je sjedila mlada, zgodna djevojka, ne starija od 30 godina i upitala. Izvolite, što ste trebali? Dečki su se zbunjeno pogledali. E, ispričavam se, mislim da smo pogriješili. E, mi smo trebali gospodina Crnkovića, crnog. Ubacivanjem nadimka Marko je želio stvoriti dojam da je s Crnkovićem gotovo prijatelj. Ne, ne, niste pogriješili. Ja sam njegova nova tajnica, Đurđica. Milka je prošli tjedan otišla u penziju. Recite, imali ste dogovoreno? Da, rekao je da dođemo u deset i spalio je kao i stopa Marko zadovoljan kadrovskim promjenama u ocijeku za društvene djelatnosti mladih. O, skojevci naši, pa gdje ste? Kojim dobrom? Crnković je već poznavao dečke, pogotovo Marka, koji je kao primarni kontakt između struktura vlasti i neformalne skupine mladih koja je organizirala gitarijadu već nekoliko puta bio kod njega. Evo nas, po dogovoru, odgovorio je Marko. Doveo sam i kolegu. Crni ih je smjestio za mali konferencijski stol, uzeo notes i naručio im kave. Na ponuđeni Pelinkovac odgovorili su negativno, pravdajući se da je još jutro a nije vam valjda jutro u deset sati osim ako se noćas niste baš naspavali marko i davor su se zbunjeno nasmiješili e, naspavali smo se naspavali smo se kako ne oprezno je rekao davor dobro je ako je tako onda vi niste od onih što nam prave probleme od kojih ne pravi se lud mislio sam na ove što hodaju gradom u crnim košuljama čuli ste valjda za to a to jesmo, čuli smo, ali nemamo vam mi pojma o tome. Mi smo došli zbog gitarijade. Jasno, jasno, govorio je Crni dok je listao note stražeći bilješke o odrađenim aktivnostima. Znači ovako, bendove smo sve pozvali, Poslali smo depešu u Osijek, Našice, Brod, Požegu, Donji Miholjac, Đurdan, Fešk, Viroviticu, Orahovicu, Daruvar, Pakraci i Lipik. Davor je lagano zazviždao. Jesmo, jesmo. Crni je tražio pravu stranicu u notesu. Ali nije samo to. Već imamo i dva odgovora. Dolaze vam čak iz Osijeka neki branersi. Davor i Marko su se pogledali. Iako im je bilo drago što njihova ideja polako izlazi iz uskih lokalnih okvira, pobjeda na gitarijadi nije im se nikad činila nedostižnijom. Nego, kako se vi uopće zovete, mislim, ta vaša grupa, crveno i crno, spremno je odgovorio Davor. Crni je lagano namrštio obrove, odpuhnuo dim iz cigarete i šutio nekoliko sekundi. Kino dvorana vam je rezervirana. Andrija će vam postaviti plakate pored svojih, to sam dogovorio. Samo se javite u gradsku tiskaru. Recite da sam vas ja poslao. Neka vam naprave deset komada. Ono što ne ide na kino, već ćete nekako polijepiti po gradu. Naravno, naravno, nema nikakvih problema. Vrlo ljubazno od vas, izdeklamirao je Marko. To vam je uglavnom to. Nemojte previše dizati larmu oko toga, vidite kakva je situacija. Ajde, vidimo se. Davor i Marko su pozdravili prvo Crnog, a zatim i Đurđicu. Izašli su iz grade na lijep dan okupan suncem. Nakon posjete gradskoj tiskari, Marko je svratio kući i uzeo iz očevog priručnog bifea jednu bocu vinjaka. Omotao ju je novinskim papirom i stavio u školsku torbu. Dečki su zatim požurili do osnovne škole da bi prije kraja do podnevne smjene uhvatili Krešu, svog starog profesora likovnog. Krešo je volio slikati, ali je još više volio kad to ne mora činiti suha grla. U stvari, nitko ga nikada i nije vidio da slika potpuno trijezan. Znajući za tu njegovu slabost, Marko je odlučio trampiti bocu očeva vinjaka za oslikani pano koji bi postavili u samom centru gradića. Krešo je naime bio osoba koja je u pravilu radila velike luksuzne reklame za sva važnija događanja u gradu. Zadatak koji je profesor Krešo dobio od svojih bivših pitomaca bio je izuzetno jednostavan. Trebalo je na sredini plakata napisati Gitarijada 89., a ispod toga nekako poravnano dodati datum, sat i mjesto održavanja. Budući da je Krešo bio krajnje nepouzdan poslovni partner, dečki su se odlučili muati po školi sve dok posao ne bude zgotovljen. Svako prolongiranje značilo bi ulazak u spiralu krešinih isprika i donošenja novih boca. Dok je Krešo ispisivao plakat, sjeli su na stepenice ispred ulaza i gledali osmašice koje su upravo izlazile s nastave. Ustaj! Nakon točno sat vremena drmnuo je Davor Marka. Idemo vidjeti što je napravio. Kada su ušli u kabinet, vidjeli su na stolu polupraznu bocu vinjaka i krešu kako dremucka zavaljenu stolicu. Srećom, pano je bio dovršen. Na lijepoj snježno-bijeloj podlozi plavim slovima bio je napisan datum i sat održavanja gitarijade kao i informacija da se održava u kino dvorani. Crvenim je pak slovima iznad toga pisalo Giterijada 89. Davor isprava nije primijetio tipfeler. Međutim, kad se Marko uhvatio za glavu i njemu je postalo jasno da je krešo vinjak načeo i prije nego je započeo posao za koji je bio plaćen. Laganim drmusanjem su ga probudili i oprezno ukazali na pogrešku. A jebi ga, dečki, ja vam više nemam uljane boje. Rekavši to, Krešo je nastavio spavati. Dečki su se ogledavali po sobi. Marko, nešto vični iz od Davora, prvi je spazio tempere ovime ćemo popraviti. Nakon nekoliko minuta, uz malo bijele i crvene tempere, slovo E bilo je prepravljeno u slovo A, dok je pola sata kasnije pa već bio postavljen u strogom centru grada. Osim standardnih zafrkancija dok su svirali malenu, pjesmu koju je Davor posvetio Bojani, ali ju iz samorazumljivih razloga nije mogao nazvati tim imenom, proba je protekla mirno. Gitarijada je bila jednu noć daleko i prostor za neke veće promjene ili zahvate u aranžmanima nije postojao. Poslije probe svratili su na piće u Mliječni gdje je Marko davao posljednje organizacijske upute. E, više manje svi će početi dolaziti oko šest. Tada kreće tonska proba, a svirka kreće u osam. Bilo bi najbolje da mi tonsku odradimo ranije. Nađemo se u petu kinu. A ne znam da li ću moći baš u pet, po običaju se izmotavao bubnjar čelavi. Daj ne seriju, pet se nađemo u kinu i gotovo. Davor je pomalo gubio strpljenje. Bio je to njihov nastup života. A dobro, doći ću. Jel svi znaju gdje je kino? Mislim, ti što dolaze iz Osijeka, upitao je Davor Marka. A znaju, odgovorio je ovaj suvereno. Crni im je poslao u dopisu. Dao je moj telefon i adresu ako negdje zapnu. A to je onako blizu kina. Onda, dečki, Davor je podignuo u zrak čašicu s Pelinkovcem. Za pobjedu! Za pobjedu! Povikali su svi i muški se kucnuli. Osjećali su da nazad više nema. Osim najavljenih gostiju, sutra se gitare ukrštavaju i sa svim gradskim bendovima. Paragrafom, grozomorom i gradom bez kanalizacije. Pa kako kome bude. Počinje! Ćelavi je pokretima ruke po zraku sugerirao da počinje padati kiša. Dečki su se ubrzo pokupili u malu unutrašnju smječnog, a konobar je krenuo zatvarati onih nekoliko suncobrana na terasi. Dok su prelazili trg, vraćajući se nakon obilnog pljuska kući, Davor i Marko su još jednom stali baciti oko na panovu centru. Željeli su još ovu večer upijati atmosferu gitarijade, događaja koji dolazi. Kao da su osjećali da postoji mogućnost da sutra stvari i ne budu više tako ružičaste. Kada su stali pred pano, Davor je mislio da će istog trena proplakati. Marko je bio sličnog raspoloženja, ali je uvijek reagirao brže. Konjina, rekao je. Idiot! Nekome tko bi sa strane gledao njih dvojicu ne bi moglo biti jasno na koga se ove uvrede odnose. Međutim, Davoru je bilo kristalno jasno da Marko misli na krešu kada je Marko Temperom ispravljao krešin tip Feller na originalnom tekstu Panoa, nije vodio računa o mogućim oborinama kojih je u ovo doba godine znalo biti. Tako je obilna kiša koja se ispadala u manje od pola sata dobrano isprala temperu kojom je Marko slovo E prepravio u A. Osim što je Pano poprimio svoj izvorni izgled s faličnim natpisom Giterijada, bio je i dodatno umrljan od tempere koja se razlila. Idemo kući, uzdahnuo je Davor. Sada je onako sve gotovo. Čim je otvorio oči, Davor je skočio iz kreveta. Dan gitarijade je osvanuo, iako ni on sam nije bio siguran je li to dobro. Znao je da do večeras ima pravo živjeti u slatkom iščekivanju pobjede. Međutim, nakon što budu proglašeni pobjednici, to slatko iščekivanje može se pretvoriti u noćnu moru. Od svih neželjenih scenarija najviše ga je mučio onaj da njegov bend bude plasiran iza paragrafa benda u kojem su svirali dečki iz susjednog razreda. Nakon što se na brzinu spremio, otišao je do Marka. Dogovor je bio da se nađu kod njega i da prođu kroz konferansu u koju je trebala govoriti spomenka, kolegica iz razreda. Imali su kompletan popis bendova pa su željeli zajedno složiti redosljedna nastupanja koji bi njima kao domaćinima išao u prilog. Svakako, planirali su da crveno i crno sviraju zadnji, da prvo izvedu malenu, a tek onda pjesmu za koju su smatrali da je predodređena za pobjedu. Veliku ljubav. Sve su to planirali dovršiti do pet sati kada su se namiravali naći s dečkima na tonskoj probi. Drugi bendovi su s tonskom probom trebali početi i sat kasnije. Međutim, njihov perfektan plan ipak nije uzeo u obzir sve moguće scenarije. Ubrzani vlak iz Osijeka zaustavio se na peronu s tek nekoliko minuta kašnjenja. Bilo je točno 13 sati i 24 minute kada je Meho, polivalentni željeznički službenik, izašao na peron da bi ga dočekao. Nakon što su svi putnici izašli, dao je strojovođi znak da može krenuti i vlak je nakon nekoliko minuta nestao u pitomoj slavonskoj ravnici. Meho je taman krenuo prema kolodvorskoj zgradi kada je začuo buku. Pusti me! Derao se neki mladić. Dvojica prijatelja su ga nosila preko pruge dok je treći kaskao za njima s dvije gitare u rukama. Izašli su iz vlaka na krivu stranu pa su morali prijeći preko pruge da bi došli do kolodvorske zgrade. S obzirom da su peroni bili znatno izdignuti iznad kolosijeka, a na kolodvoru nije bilo pothodnika, pothvat je bio prilično zahtjevan. Baš kada se činilo da bi sve ipak moglo proteći u najboljem redu, mladic se presavio u struku i izbljuvao. Dvojica prijatelja su ga s zgađenjem pustili, pa je mladić pao preko željezničkih pragova na leđa. Što to radite? Mičite ga s pruge! Skočio je meho pomoći mladićima. A posti ga! Jedan je od njih preprečio mehi put. Neka se sam ustane! A uskoro će vlak, Molećevim glasom Meho je pokušao ishodovati dozvolu za pomoć, ali je u tom trenutku mladić uspio ustati i uspeti se na peron gdje se opet izvalio na leđa. Meho je ponovo upozorio mladiće. Dečki, mičite se s perona ili ću zvati miliciju. A zove koga hoćeš, izderao se jedan mladić, očito prirodni vođa grupe. All cups are bastards! U tom trenutku osjetio je ruku na ramenu. Milicajac koji je izašao iz kolodvorske zgrade čim je čuo larmu, prišao im je nečujno s leđa. Jesi siguran? Mladić se okrenuo i pogledao milicajca. Trebalo mu je nekoliko sekundi da odgovori. Ne znam, nisam siguran. I bolje da nisi. Idemo, momci, lične na sunce. Kada im je pokupio dokumente, poveo ih je do kolodvorske zgrade. Odanda je telefonom iz Mehina ureda provjeravao podatke zapovjedivši dečkima da mirno sjede u čekaonici. Vratio se nakon nekoliko minuta. Dokumenti su u redu. Što radite ovdje? Vođa se uglasio. Sviramo večeras na gitarijadi. Mi smo Blade Runnersi iz Osijeka. Milicajac nije bio impresioniran. Za gitarijadu je do duše čuo, ali nije znao nikakve detalje. Šutio je. Tonska proba je večeras u šest, nastavio je Mladić, očito frontman benda. Došli smo ranije jer poslije nemamo vlak. Pokušat ćemo se javiti Marku, on nam je kontakt. Milicajac je vratio svakome od njih ličnu, frontmen je bio zadnji na redu. Što ste napravili s licem? Policajac je ovo upitao gledajući zgađenjem naslage šminke na Mladićevu licu. To mi je za nastup. Odgovor je bio bojažljiv. Ja sam pjevač. Milicajac je još jedanput put pogledao u ličnu, pa u mladića. Sad me slušaj dobro, Stijepane. Frontpen je bio manji od makovog zrna. Prvo, o tome kakav si ti pjevač ne smijem ni misliti. Drugo, iz ovi stopa ćete prestati lokat. I treće. Čujem li ja danas za bilo kakvu pizdariju? Ti si prvi koje hapsimo. Jel to jasno? A ja, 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 jasno je, jasno je. Iako je bio buntovnik koji je prezirao strukture vlasti, Stjepan se ipak malo štrecnuo na spomen hapšenja. Šamar je uslijedio gotovo odmah. Milicajac se zatim unio u lice zbunjenom i uplašenom Stjepanu i rekao A sad, mrš odavde! 15 minuta kasnije kompletna postava Blade Runnersa stajala je pred vratima stana u stambenoj trokatnici ispod pošte. Ovaj orijentir dao im je Marko za hitne slučajeve. Stjepan je pritisnuo zvonce. Neko vrijeme su osluškivali, a onda je Stjepan ponovio istu stvar s nešto produženim trajanjem. Vrata im je otvorio čovjek srednjih godina, razbarušene kose i podbu od spavanja. Dobar dan, pozdravio je Stjepan. Tražimo Marka, Čovjek je poskočio od iznenađenja. Stjepanovo lice bilo išarano svim mogućim bojama od kojih je najuočljivija bila crna koja je simbolizirala povez preko očiju. Trag milicajčevog dlana bio je pak vidljiv na lijevoj strani lica. Marko otac se vratio unutrašnjost stana izderavši se pritome. Marko, ovi tebe trebaju! Marko je izašao iz sobe u kojoj je radio na konferansi s Davorom, nadajući se da je barem jednom čelavi stigao na vrijeme, pa čak i ranije. Ugledavši nepoznatu četvorku na vratima, malo se lecnuo. Bok lega, mi smo Blade Runnersi. Marka je oblio hladan znoj. Osim Stjepanova lica koje je izgledalo zastrašujuće, bilo je evidentno da je barem jedan član benda prilično pijan. U malom stanu u kojem je živio Marko, četvorica neznanaca u takvom stanju značila su elementarnu nepogodu. Pustio ih je stoga unutra, ali ih je odmah preusmjerio u kuhinju. Sjednite malo, sad ćemo mi. Slobodno se poslužite. Pokazao je rukom na tacnu sa sendvičima koje su on i Davor spremili za goste koje dolaze izvan grada. konferenca je bila dovršena ekspresno, pri čemu su izostavili barem trećinu teksta koje su planirali staviti unutra. Marku je bilo bitno samo što prije otići prije nego se Blade Runnersi u stilu Rollingstonsa ne raspojasaju po njegovom stanu. Osim toga, stari se vratio u horizontalni položaj na trosjedu, ali svaki se čas mogao probuditi i poželjeti skuhati kavu u kuhinji. Požurivao je Davora da se spremi, nakon čega su otišli do kuhinje pokupiti goste. Lega, rekao je najpijaniji mladić, ovakve sendviče mi stara pravi kad se naljuti na mene daj ne seri! Frontman Stjepan je očito zapamtio da mu je milicajac povjerio brigu o cijeloj grupi uz isplaćeni šamar kapare. Idemo! Nakon tonske probe, Davora je zapalo da dočeka i smjesti stručni žiri. U kino dvorani u prodaju i slobodnu podjelu je pušten samo parter, dok je pristup u balkonu iz nepoznatih razloga bio zabranjen. Tako je dogovoreno da će žiri svoj posao obavljati sjedeći u prvom redu balkona da bi imali najbolji pogled na mlade gitarističke nade. U žiriju je bilo šaroliko društvo, a kao potencijalnu prednost Davor je vidio to što je u zadnji čas otkazala profesorica iz osnovne škole, nakon čega je u žiri upao profesor Milas, njihov razrednik. U ovome je Davor vidio neku providnost, neki znak upućen od gore, nešto što je trebalo ipak donijeti pozitivan ishod te večeri. Članovi žirija su se smjestili i gitarijada 89. je mogla početi. Čast da otvore program i prvi nastupe, Davor i Marko su dali paragrafu. Znali su da će im kao prvima biti najteže jer probijaju led, a da će do glasanja publika već zaboraviti tko je na početku svirao. Tijekom nastupa, Davor je vidio neko komešanje među članovima žirija, ali je smatrao da je to razmjena mišljenja i argumenta koji se tiču same izvedbe koju je paragraf ponudio. Zatim su na scenu stupili Blade Runnersi. Kako su se u međuvremenu do kino dvorane dovukli još neki bendovi iz Osijeka koje je pratio i određeni broj obožavatelja, stvoren je jedan vrlo relativno zatvoreni krug ljudi koji se cijelu tonsku probu držao zajedno. Prije početka programa zauzeli su prva dva reda partera, tako da su Blade Runners imali značajnu podršku gledateljstva u samu binu. Ohrabren dolaskom svojih osjećana, frontman Stjepan je zaboravio na milicijsku prijetnju, pa je i sam popio nekoliko piva. To mu je dalo dodatnu energiju za nastup. Čim je izašao na binu, uzeo je mikrofon i počeo se derati. «Hej ho, let's go! Hey ho, let's go!» Ekipa iz prvog reda ustala je kao po komandi. Oni očigledno nisu bili dobri titovi omladinci. Okrenuli su se prema kino dvorani i uz gestikuliranje rukama i skakanje počeli urlikati. Hey ho, let's go! Hey ho, let's go! Žile po vratovima su im poiskakale, a oči su im bile izbečene i krvave. Na sve to su se nadovezali dečki na sceni koji su počeli prašiti žestoki pank na tek djelomično naštimanim gitarama. Nevelika kinodvorana bila je istog trena ispunjena nepodnošljivom bukom. Ako je nakon nastupa paragrafa bilo moguće reakciju žirija protumačiti kao komešanje i razmjenu mišljenja odnosno argumenata, ovaj put nije bilo nikakve dvojbe. Svi članovi žirija osim davorovog razrednika profesora Milasa demonstrativno su ustali i odlučili krenuti prema izlazu. Predvodio ih je mladi, nadobudni predsjednik žirija koji nije mogao podnijeti buku koju su proizvodili Blade Runnersi. On je očekivao da će čuti mlade virtuoze na plastičnim žicama u komornoj atmosferi. Razrednik Milas je neko vrijeme ostao sjediti, ali je zatim i sam krenuo za kolegama. Davor je primijetivši to otišao do predvorja, ne bi li pokušao barem malo primiriti situaciju uspio je doći do njih upravo kada je milas šireći ruke molečivo rekao pa dobro ljudi obećali smo djeci predsjednik je gestikulirao odlazio i vraćao se nekoliko puta ali je na kraju ipak popustio članovi žirija su se vratili na svoja mjesta nastup benda crveno i crno došao je nešto ranije nego su dečki planirali naime Grad bez kanalizacije koji je tonsku probu uspio odraditi bez pjevača koji se misteriozno nije pojavio, na kraju je ipak otkazao nastup. Tonska proba je jedno, ali na glavni nastup ipak nisu mogli bez prvog vokala. Malena je zazvučala katastrofalno nakon nastupa žestokih bendova iz Osijeka, Donjeg, Miholjca i Valpova. Naime, pjesma je počinjala jednostavnim udaranjem H-mola nakon čega je Davor zapjevao. Ja te volim malena, nemam puno da ti dam, ali ti voljeti me ne možeš ovako kakav sam. Osječki hardkor muzičari su se na ove stihove počeli smješkati, a salva smijeha prolomila se u prvim redovima kada je otpjevao drugu strofu. Da li želiš malena u život da krenemo skupa, zate živim i za tebe dišem, zate moje srce lupa zbunjen smijehom publike iz prvih redova davor je uspio zaboraviti tekst refrena prva pjesma benda crveno i crno bila je izvedena ispod svih očekivanja bio je to pravi debakl dojam je doduše popravila velika ljubav koju je marko otpjevao prilično suvereno i bez zadrške jedina nezgoda dogodila se na samom početku Pjesma je bila pisana u otracanoj i ispjevanoj harmonijskoj schemi CFG, a budući da se dečki nisu potrudili osmisliti nikakav prepoznatljivi uvod, ekipa iz prvih redova prepoznala je u njihovoj melodiji nešto sasvim drugo. Tako je publika, dok su Marko i dečki marljivo izmjenjivali svoja četiri akorda, počela glasno pjevati tekst pjesme Perač prozora uz iritantno pljeskanje i ljuljanje u laganom ritmu time su nehotično dečkima dali do znanja da je to što sviraju čisti plagijat iako je njegova pjesma bila izvedena katastrofalno davor je bio zadovoljan bojana je izgledala zadivljeno uspio je uhvatiti jedan njen pogled i to baš u prvim trenucima pjesme kada je izgovarao tekst ja te volim malena Smatrao je da si je time osigurao povlašten status, što bi u konačnici moglo značiti konkretizaciju svih njegovih želja i maštarija i to bez kompromisa još iste večeri. Kada su kao posljednji te večeri dečki iz benda Crveno i Crno sišli iz bine, osim njih odahnuo je i žiri. Tortura bukom je završila i preostalo je još samo zbrojiti glasove, podijeliti nagrade i ponovo poslušati pobjedničku pjesmu. Dok je žiri žirirao, Publika je na svojim ulaznicama ispisivala favorite, a zatim papiriće ubacivala u improvizirane glasačke kutije. Kada je nakon pola sata napetog iščekivanja objavljeno da su prvu nagradu žirija baš kao i prvu nagradu publike dobili dečki iz benda Crveno i Crno, Davor je skočio Marku u zagrljaj. Trenutak kasnije dvoranom se prolomio huk. Apsolutno svi iz prva dva reda su ustali i skandiranjem izrekli svoje mišljenje o netom objavljenom rezultatu gitarijade. Ovo je namještaljka! Ovo je namještaljka! Bez obzira što namještaljke nije bilo, Davor se osjećao jadno. Osjećao je da im ta pobjeda ne pripada, barem ne tako nadmoćna. Znao je da su pobjedili ne zato što su najbolji, nego zato što su bili domaćini. Ali opet, Pobjedi se ne treba gledati u zube, razmišljao je. Malo ohrabren takvim mislima krenuo je na after party. Na izlazu iz kina srevo je Bojan. Bio si odličan, rekla mu je. Nakon toga mu je u obraz utisnula vreli, mokri poljubac. Kada je poslije hodao prema stanu, Davoru se učinilo da je poljubac trajao vječno, a opet kao da se nije ni dogodio. Jutro nakon pobjede bilo je slatko. Davoru je bilo tim ljepše jer je na obrazu još uvijek osjećao bojanine usne. Ustao je pune lana, želeći se što prije dovući do grada i srestiju. Nije bilo govora o tome da upita koliko je sati ili neko slično glupo pitanje kakva inače postavljao kada se sretao s djevojkama. Njihova veza zapečaćena je sinoćnjim poljupcem, a to je značilo i potpunu promjenu retorike. Ušao je u kuhinju nešto na brzinu pojesti otac i majka već su sjedili za stolom i pili kavu kuhinja je bila puna cigaretnog dima ali začudo majka nije ništa prigovarala sjedi rekao mu je otac blago tek tada je davor primijetio da je majka opet plakala sine primila ga je za ruku tata i ja smo se dogovorili preselit ćemo u zagreb Davor se osjećao kao čavao kojem na glavu pada teški čekić koji ga zakucava u drvo polako, temeljito, nezaustavljivo do kraja. Postupno je zbunjenost zamijenio paničan strah koji je na kraju prešao u ljutnju. A kako ste to mogli dogovoriti bez mene? Majka je pogledala oca. Počela je govoriti plačnim glasom. A vjeruj mi, tako je najbolje. Tata će morati još ići na terapiju, a tamo su najbolji doktori za pluća. Znaš i sam. A tko zna koliko će to još trajati? Tamo je ujak. Laura uvijek pita za tebe. Davore, uključio se i otac. Svidjet će ti se Zagreb. Ma kakav Zagreb? Davor je bio pod adrenalinom. Ja imam ovdje prijatelje, školu, imam bend. Juče smo pobjedili na gitarijadi, imam i curu. Majka ga je začuđeno pogledala. Zatim ga je zagrlila i zaplakala. Pa ne ideš na kraj svijeta, rekao je otac. Viđat ćeš ih majku mu. Ako nam se tamo ne bude svidjelo, hoćemo li se moći vratiti? Davor se hvatao za posljednju slamčicu spasa. Otac je odlučio privesti razgovor kraju. Znao je da Davora neće moći uvjeriti i da je za sve najbolje da cijelu tu priču oko selitbe završe što je prije moguće svidjet će nam se, rekao je i utisnuo cigaretu u dno pepeljare. Dok je Davor s majkom hodao prema kolodvoru, pored njih je prošao furgon s prepoznatljivim crvenim logotipom marke 1. maju koji je uredno bio posložen kompletan namještaj iz njihovog nevelikog stana. S mjesta suvozača mahnuo im je otac, sjetan i preplašen. Otvorio je prozor i izbacio van zgužvanu gotovo punu kutiju cigareta Filter 57. Marina M. Udomiteljica mačke Marina M. od je mrzila nepravdu. Nije mogla gledati što se sve događa oko nje, pokušavala je stvari popravljati, nepravdu iskorjenjivati i na sve druge načine boriti se za bolji svijet. U toj borbi nije štedjela ni sebe, a bome ni druge. Nije ju bilo sramota skinuti se i pokazati gola na roštilju kada je prosvjedovala protiv mesoždera. Boreći se za prava životinja, Jurišala je oboružana sprejom u boji na novopečene gospođe, pokondirene tikve koje su izlazile iz mondenih butika s najnovijim bundama na sebi. Pomagala je potrebite, odvajala od skromne plaće za sirotinju, a posebna strast bile su joj životinje za prava životinja i bolje uvjete u azilima, za udomljavanje pasa i humaniji odnos prema stoci u klaonicama, bila je spremna dati i vlastiti život. Kada su iz skloništa za životinje dali oglas da se udomljuje opokaljena mačka, Marina nije časila niti časa. Otišla je do skloništa i već iste večeri pored nje je na kauču ležala Mimi zadovoljno je prela okupana i nahranjena okružena brigom kakvu sigurno nije okusila unazad tjedan dana u skloništu a vjerojatno ni prije da se ne razumijemo krivo koliko god se tamo volonteri trudili i bili dobri i pažljivi jednostavno ih je bilo premalo a životinja previše malo pomalo mimi se u marininu domu posve udomaćila zadovoljno je mjaukala kad se ova vraćala s posla ili svojih brojnih aktivističkih kružoka skakala na kauč čim bi se pružila prilika i trljala nježno uz Marinu koja je se već dobrano zavukla pod kožu. Marina je bila zadovoljna jer je i u dvorištu bilo manje miševa od kad je Mimi kod nje. Kad nema mačke, miševi su gazde. Ali kada mačke ima, stvari izgledaju nešto drugačije, zadovoljno je razmišljala Marina. Lagani popodnevni san Marini su toga dana prekinula djeca i susjedstva. Dotrčala su u dvorište u kojem je lagano kunjala na mreži koja je bila razapeta između dva stupca, hvatajući lijeno prve proljetne zrake sunca. Teta Marina, teta Marina, požurite, ubiće je! Plakala su i vriskala djeca. Ma što je bilo, koga će ubiti? Iz polu sna se prenula Marina i uplašeno pitala. Mimi, odvratiše djeca, susjedov pasiju je napao idućeg trenutka marina je trčala prema susjedovoj kući nagonski želeći pomoći mimi ali i osjećajući strah znala je o kojem se psu radi iako je voljela životinje doga koju je susjed puštao da slobodno hoda po dvorištu pomalo ju je plašila bio je to velik pas koji je ulijevao strahopoštovanje u najmanju ruku kada je dotrčala do ograde prizor je bio strašan doga je mačku uhvatila čvrsto u čeljusti držeći je za vrat a ova se pokušavala otrgnuti iz, kako se činilo, smrtonosnog zagrljaja. Grebala je kanđicama po psećim očima i njuški, ali pitanje je bili od toga bilo previše koristi da se nije pojavio susjed, kojeg su u dvorište izmamili dječji plač, marinina vriska i pseći lavež. «Aronemir!» autoritativno je zapovjedio susjed. «Mir, rekao sam!» Pas je u istinu kao po komandi pustio mačku koja još nije znala gdje se nalazi i sjeo pored gospodara koji mu je rukom čvrsto primio ogrlicu. Marini je krv navrla u glavu kada je vidjela jadnu mimi kako se vuče po travi i susjedov podrugljiv pogled dok je umirivao svog psa s pedigreom. Dotrčala je do susjeda i lupila mu šamar koji je odzvonio cijelim susjedstvom. A jebem ti mater! Nimalo damski napala ga je mačka je invalid idiote a i skotna je zar ne vidiš debilu debelski na sud ću te zbog ovog otjerati jel ti jasno na sud kao da šamari i dodatna uvreda nisu bili dovoljni marina je počela susjeda grebati policu tako da joj je pukao nokat ovaj se pak stao braniti aron je postajao sve nervozniji da bi se konačno otrgnuo iz gazdinih ruku jer je gazda imao preča posla od grčevitog stezanja pseće ogrlice Želeći obraniti vlasnika, pas je Marinu dobrano ugrizao za bedreni mišić. Osjetivši oštru bol i vidjevši vlastitu krv na rukama, Marina se onesvijestila. Probudila se istu večer u krevetu opće bolnice u obližnjem gradiću. Osjećala je strašnu glavobolju. Liječnik koji je bio dežuran te večeri objasnio joj je da je to sasvim normalno s obzirom na ozljede jer je onako onesviještena prilikom pada udarila glavom u tlo. Pojasnio joj je kako rana na bedru nije tako duboka i da će već sutra biti otpuštena na kućnu njegu ukoliko sve bude teklo po planu i naravno ako ne bude nekih komplikacija. Umire na tom mišlju, ali i lijekom za smirenje koje je dobila, Marina je zaspala tvrdim snom. Sam ulazak u zgradu suda učinio joj se čudnim. Prvo, na ulazu je stajala tabla s natpisom Ustavni sud. Marina je izvrsno poznavala ustavni poredak i znala je da se ustavni sud ne bavi klasičnim parnicama, već procjenama ustavnosti zakona i sličnih normi koje su se znale otezati do unedogled. Osim toga, do zgrade su je dopratila dva smrknuta policajca koji putujući s njom nisu razmijenili niti riječi, dok joj je s noge visio lanac na čijem drugom kraju je bila kugla koja je otežavala kretanje. Dodatno su je zbunile i mačke koje su zaposijele cijeli prostor oko zgrade suda, sjedeći i lagano frkčući, tvoreći tako suštu suprotnost uvijek umiljatoj i dobro raspoloženoj mimi. Kada su policajci Marinu posjeli na središnju klupu na kojoj je ostala sjediti sama, počela se u istinu osjećati kao optuženica. A zar je moguće da me gad tužio? Pitala se u sebi, čudeći se da je parnica mogla tako brzo započeti. Mora da ima debele veze, mislila je Marina šokirana činjenicom da u državi u kojoj se parnice rastežu poput žvake, netko ima moć istjerati stvari na čistac već u roku od nekoliko dana. No, tek nakon što je na poziv suca ustala i nakon što je krenulo čitanje optužnice, uslijedio je pravi šok. Marina M., započeo je sudac, optuženi ste od strane tužiteljice Mačke Mimi, da ste joj uskratili pravo na prekid života. U smislu dokazivanja ove optužbe dozvolite da pročitam kratku izjavu koju je mačka dala i ovjerila kod ovlaštenog sudskog tumača za mači jezik. Dana 14. travnja ove godine, nakon dugog i zrelog promišljanja, odlučila sam prekinuti svoj život. Razlozi su osobne prirode, ali s obzirom na moje stanje, moju invalidnost i graviditet, dakle, Nadam se da je časnom sudu posve jasno koji su razlozi u pitanju. Kako taj zahvat nije moguće napraviti u veterinarskim stanicama, a s obzirom na smanjenu motoričku sposobnost mojih šapica, odlučila sam isprovocirati susjedova psa Arona tako da me izgrize do smrti. Nažalost, ovo nisam uspjela izvesti do kraja jer je u odsudnom trenutku naišla Marina M. koja je ovaj prekid života spriječila. Iako sam joj zahvalna na svemu što je za mene učinila, smatram da sam imala pravo sama odučivati o svome životu. Slušajući izjavu, Marina je rukom mogla opipati jezu u zraku koju su dodatno pojačavali zvukovi s ulice. Gomila mačaka koje su zaposile prostor oko suda prilikom Marinina ulaska očito su bile dobro organizirane prosvjednice. U trenutku kada je sudac čitao Miminu izjavu, počele su zavijati kao u najgorim noćima u veljači, što je davalo jezovitu zvučnu kulisu sudskom postupku. Kroz prozor sudnice Marina ih je mogla vidjeti kako pokušavaju probiti policijski kordon, ali srećom bezuspješno. Uočila je nekoliko transparenata na kojima je bilo njezino ime, a posebno ju se dojmio jedan na kojem je pisalo. Kad poželim može doga, blizu vrata moga Iako je Marina znala da je spašavajući Mimi učinila pravu stvar, iako je sucu uporno pojašnjavala da je željela Mimi pružiti pravo na život, počela je osjećati zbunjenost. Željela je samo da ovaj postupak što prije završi. Prije dolaska u sudnicu nije imala nikakva kontakta sa svojim odvjetnikom i nije znala kakve su moguće pravne konsekvence. Pretpostavljala je da se radi o nekom pilot projektu zakona o zaštiti prava životinja uz minimalne kazne, ako ih uopće bude. Stoga ju je kao grom iz vedra neba pokosila završna riječ u kojoj je sudac izrekao presudu kojom se okrivljena Marina M. smatra krivom i osuđuje na kaznu smrti i gubitak građanskih prava na period od pet godina posthumno. Čuvši riječ smrt, Marina se onesvijestila pa su je sudski službenici položili na klupu do dolaska liječnika. Kada je konačno došao, počeo ju je lagano šamarati, pritom je ispitujući. Gospođo, čujete li me? Čujete li me, gospođo? Prvo što je Marina ugledala kada se probudila u bolničkom krevetu, bilo je ljepuška stolice mladog liječnika koji je tu noć bio dežuran. Vani je već svitalo, pa je liječnik svratio da joj donese jutarnju terapiju. Osim toga, Marina se trebala pripremiti za vizitu. Vidjevši da se s njom nešto u snu događa, lagano joj je podigao gornji dio tijela i počeo je drmusati govoreći. Gospođo, čujete li me? Čujete li me, gospođo? Sve je u redu, odgovorila je sneno Marina. Samo sam nešto jako ružno sanjala. Toga jutra Vizita je utvrdila da je Marinino stanje normalno i da se može uputiti na kućno liječenje uz obavezno svakodnevno previjanje rane u najbližem domu zdravlja i korištenje analgetika prema potrebi. Izlazeći iz bolnice ugledala je skupinu članova udruge Život naš svagdašnji. Molili su pod malim krovom ispred bolničkog ulaza kako su govorili i kako je pisalo na transparentima zato da se životu pruži šansa. U normalnim okolnostima Marina bi se s njima upustila u debatu, pokušavala ih urazumiti, braniti svoje pravo na sekularnost, objasniti da je njihova vjera njihova privatna stvar i ničija više i na kraju eventualno ubaciti kao argument neke opće poznate i opće priznate činjenice o crkvi, porezu, popovima i pedofiliji. No kako su ozljeda i loše prospava na noć učinile svoje, malaksala Marina ih je jednostavno pokušala izbjeći. Odlučila je prijeći na drugu stranu ceste, ali u toj namjeri spriječilo ju je vozilo hitne pomoći koje je zavijajući i svijeteći uz škripu guma gotovo uletilo u bolnicu. Nastavila je stoga koračati pločnikom, odlučivši kako molitelje danas neće ni pogledati. Prolazeći pokraj njih, marina je osjetila Jezu slično onoj koju je osjetila kada su joj mači prosvjednici parali uši svojim zavijanjem. čemu patnja? Petrović je rezignirano odložio novine na stolić pored bolničkog kreveta i vratio se u ležeći položaj, pri čemu je tiho zastenjao od boli. Zatvorio je oči i ostao ležati potpuno miran nekoliko minuta. Bol je lagano jenjavala i možda bi na trenutak uspio čak i zaspati da medicinsko osoblje predvođeno glavnom sestrom nije ušlo u njegovu bolesničku sobu. Primarius je naime operirao strogo prema rasporedu i kašnjenja pogotovo u ovim prvim jutarnjim terminima jednostavno nisu bila moguća. Nekoliko minuta kasnije dok je ležao na kolicima koja su ljudi u bijelim mantilima gurali širokim i dugim hodnicima glavne gradske bolnice, a pred očima su mu se periodički smjenjivale plafonjere, razmišljao je o članku koji je pročitao. Francuska aktivistica koja se odlučila podvrgnuti eutanaziji obznanila je to dvije godine prije zadanog roka uz objašnjenje da više ne može uživati u životu, da se boji starosti i bolesti jer život kad si bolestan i star nema nikakvog smisla i kako ne želi vlastitoj djeci biti na teret. Petrovic se nije previše uzbuđivao zbog članka iako je prezirao zapadnjačku dekadenciju. Međutim, sjetio se svog sina. Tko zna kako će proći operacija i hoću li ja njemu biti na teret. Bilo je posljednje što mu je prošlo kroz glavu dok je gledao kako se žučkasta tekućina valja kroz tanku plastičnu cijev i završava u njegovoj veni. Nekoliko mjeseci kasnije Petrovića je probudila zvonjava na vratima. Ustao je i polako krenuo otvoriti razmišljajući tko bi to mogao biti u taj rani jutarnji sat kako se s prijateljima, onim rijetkima koji su još bili živi, uglavnom viđa u obližnjem parku, pretpostavljao je da mu to zvoni poštar. Nije se prevario. Vesao i nasmijan, pred vratima je stajao mladi poštar koji je u službu stupio prije nekoliko mjeseci. Petrović je progutao knedlu. Znao je da će rezultati složenih medicinskih pretraga, prvih koje je obavio nakon operacije, stići preporučenom pošiljkom. Iako je isprava namjeravao pošiljku otvoriti tek popodne, na kraju zato nije imao živaca. Već oko deset sati potrgao je svijetlo plavu kuvertu i izvadio list papira na kojem je bila zapisana njegova budućnost. Nažalost, bio je već dovoljno upoznat s problematikom razine određenih tumorskih markera da je i sam mogao procijeniti kako nalaz ne obećava previše. Detaljnije tumačenje odlučio je ostaviti svom liječniku opće prakse. Okrenuo se prema televizoru koji je u njegovu samačkom stanu radio gotovo dan i noć. U studio su razgovarala dva muškarca, a u pozadini se smiješilo lice koje mu je odnekud bilo poznato. Nakon nekoliko sekundi razmišljanja prisjetio se. Bila je to aktivistica spremna za eutanaziju. Uz voditelja je sjedio Lovro Stahuljak, mlad, potentan i žustar vođa nove političke stranke koji je upravo iznosio svoje viđenje pristupa problemu eutanazije. Gledajte, ne možemo ignorirati neke činjenice. Svaka bolest neminovno uzima svoj danak. Čovjek koji je teško bolestan, pogotovo ako je stariji, može trpjeti strašne muke. U sociološkom smislu on gotovo prestaje postojati. I zašto ne reći? To nije samo njegov problem, to je problem i njegove okoline. Mogu vam to dokazati i matematički. Označimo trajanje života sa x, dok količinu pretrpljene muke u tom životu označimo sa y. Kvantitativno gledano, omjer y kroz x je de facto mjerilo težine vašeg života izraženo u prosječnoj muci po godini života. Smatrate li u istinu da je moguće ljudsku životnu patnju kvantizirati na taj način, upitao je zainteresirano voditelj. A dopustite da dovršim i bit će vam jasnije. Dakle, zamislite da vam netko u dobi od 76 godina diagnosticira neizlječivu bolest uz prognozu preostale duljine života od najviše 4 godine – u te četiri godine proživjet ćete vi i vaši najbliži ogromnu količinu patnje. Vaš Y koji je do tada bio u razumnim gabaritima počinje težiti u nebesa. Nadalje zamislite da poželite biti eutanazirani neposredno nakon dijagnoze. Umjesto da doživite 80 godina, doživjet ćete 76. Time ste smanjili vrijednost x na 95% nominalne vrijednosti, ali ste vrijednost y, dakle vašu životnu patnju, smanjili možda i za 50%. Ne moram biti veliki matematičar da vas uvjerim da je prosječna količina patnje u vašem životu drastično smanjena. O životima vaših bližnjih da ne govorim. Naime, moramo voditi računa i o dobrobiti naše djece, zar ne? Vi se dakle zalažete za potpunu slobodu eutanazije, Zadivljeno je upitao voditelj koji nije skrivao simpatije prema elokventnom mladom političaru u usponu. Upravo tako, jer priznaćete živjeti s neizlječivom bolešću, živjeti s najtežim stupnjem invalidnosti vezanu uz krevet ili kolica može postati neizdrživo. Ima li uopće smisla tako živjeti? Naravno, smatram da svatko mora imati slobodu izbora u svom tijelu, u svom životu i to mora ostati temeljno pravo svakog pojedinca. Ali ukoliko možemo postaviti sustav klinika koje bi bile dostupne svima, koje bi mogle obavljati eutanaziju na jednom ljudskom i dostojanstvenom nivou, ne vidim razloga da to i ne učinimo. S tim da vas molim da uvažite kako u gornjoj računici niti jednom indirektno nije spomenuta ušteda koju bi imao državni proračun. Efektno je svoje izlaganje završio Lovro Stahuljak, dokazavši kako osim problematikom bioetičkih pitanja suvereno barata i javnim financijama. Nakon kratkog pledova ja, mladim i progresivnim snagama na domaćoj političkoj sceni, voditelj je razdragano odjavio emisiju. Dame i gospodo, Toliko u emisiji o nadolazećim parlamentarnim izborima. Laku i ugodnu noć. Kada se Petrović vratio iz bolnice s prvog ciklusa kemoterapija, nova vlada već je obilježila pola godine od dolaska na vlast. Ministar blagostanja Lovro Stahuljak ovaj jubilaj obilježio je otvorenjem novog objekta. Bila je to klinika za posebne zahvate Čemu patnja, izgrađena u rekordnom roku. Nakon kratkog izvještaja s otvorenja, gost u dnevniku bio je upravo ministar Stahuljak. Vidno ponosan na to što je odmah po preuzimanju odgovorne dužnosti ostvario jedno od svojih predizbornih obećanja, gotovo je cvrkutao u mikrofon. Ne samo da smo po hitnom postupku promijenili zakonsku regulativu, koja nas je svrstala rame uz rame s jednom švicarskom, nego smo uspjeli otvoriti super modernu ustanovu u kojoj se svatko tko želi može dostojanstveno podvrgnuti zahvatu koji neupitno eliminira bol i patnju. Nakon nekoliko dodatnih rečenica u kojima su rezimirani financijski gabariti projekta uz napomenu koliko sredstava od utrošenih je sufinancirala Europska unija, urednik dnevnika zamolio je ministra za završnu riječ. Da bismo građanima što više približili ovu ideju već od sutra krećemo s projektom Dani Otvorenih vrata. Naime, sanitetska služba obići će sve građane koji imaju dijagnosticiranu neku bolest ili stanje s našeg popisa uz osiguran besplatan prijevoz do klinike kao i sedmodnevni boravak u ugodom šumskom okruženju, bit će to prilika za malo meditacije i promišljanja o vlastitoj situaciji. Nakon sedmodnevnog perioda sve štićenike će čekati isto tako besplatan prijevoz svome domu. No, ukoliko se netko na kraju odluči, moći će popuniti odgovarajuće formulare i obaviti zahvat potpuno besplatno. Ovaj put nije zvonio poštar. Djelatnici sanitetske službe probudili su Petrovića već oko pola sedam. Iako je večer prije u dnevniku mogao čuti kako će obilaziti pacijente koji imaju neku od dijagnoza s popisa, rana i nekontrolirana zvonjava malo ga je lecnula. Posebno ga je iznenadila maslinasto zelena boja u uniformi koje su djelatnici sanitetske službe nosili. To je primijetila i mlada praktikantica koja je zajedno s još dvojicom kolega bila zadužena za Petrovićev kvart. Niste prvi koji se čudi gospodine, pokazala je prstom na koleginu uniformu. Današnja akcija je prilično zahtjevna pa smo stoga angažirali i dodatne djelatnike za koje jednostavno nije bilo bijelih uniformi. Jasno, jasno. Pričekajte samo časak da uzmem stvari sa sobom. Stari muškarac ga je ne previše čvrsto, ali ipak odlučno primio za nadlakticu. Neće biti potrebno, gospodine Petrović, vašu medicinsku dokumentaciju već imamo, a sve drugo što vam treba dobit ćete na klinici. U vozilu sanitetske službe bilo ih je pet. Slijepa gospođa uporno je pokušavala pogoditi kojim putem vozilo ide prema glavnom kolodvoru i pritome nije imala naročitog uspjeha. Invalid se trudio držati ravnotežu u kolicima dok je Petrović lamentirao sa sjedim gospodinom za kojeg je utvrdio da ima istu dijagnozu kao i on. Malo sa strane sjedila je potpuno ćelova žena. Na mjestu gdje joj se trebala nalaziti lijeva dojka bila je praznina planirala sam ovaj tjedan oprati sve prozore valjda nas neće dugo zadržati ne brinite se siguran sam da neće ali lijepog vremena bit će još pa i za pranje prozora pokušao ju je utješiti petrović upravo u trenutku kada je vozilo stalo ispred glavnog kolodvora iznenadila ga je gužva koja je vladala na platou ispred glavnog ulaza u zgradu po njegovoj slobodnoj procjeni bilo je tu nekoliko stotina duša s tim da su vozila sanitetske službe konstantno dovozila nove ljude. Stajali su raspoređeni u nekoliko redova, pa i on sam stao na začelje jednog od njih zajedno sa sjedokosim suputnikom. Nakon nekih četvrt sata došao je do stola na početku reda. Ime i prezime, glasno i autoritativno je upitala djelatnica sanitetske službe. Josip Petrović, Službenica je nekoliko trenutaka pretraživala hrpu papira na stolu da bi konačno jedan od njih predala liječniku koji je stajao pored stola. Ova je rutinirano u svega nekoliko sekundi stetoskopom preslušao Petrovićeva pluća i pregledao mu bjeločnice. Znate, ovih dana imamo povećan broj upala pluća pa provjeravamo. Sve je u redu, samo izvolite. Vi ste u vagonu broj dva, izrecitirala je službenica ovaj put sa smješkom na licu pružila je Petroviću žutu šiltericu. Kada je primijetila da je Petrović začuđeno gleda, nasmijala se i dodala. To je naš poklon povodom dana otvorenih vrata. Boje su razne, ovisno o dijagnozi i stanju štićenika. Sretan put, Petrović je uljudno zahvalio i prošao pored smrknutog djelatnika sanitetske službe koji ga je upozorio da požuri prema vagonu. Iako je vlak bio solidan i vagoni udobni, u njemu je bilo previše ljudi. Svi hodnici su bili popunjeni dok se u kupejima ponegdje natiskalo čak i više ljudi nego što je bilo sjedećih mjesta. Nakon nekih pola sata vožnje u vagonu je temperatura postala neizdrživa jer nikakva ventilacija ili klima uređaj nisu radili. Na svu sreću, u jednom je trenutku vlak stao na signalu u blizini naselja pa je petrović otvorio prozor i zatražio od gospođe koja je sjedila na klupici ispred obližnje kuće da mu donese malo vode uspio je tako popiti lijek i barem se donekle osvježiti iako vožnja nije trajala predugo kada su stigli do klinike već je bilo prošlo podne petrović je pogledao kroz prozor Isprvo se je začudio što vlak nestaje u kolodvoru, ali je ubrzo shvatio kako tračnice vode sve do prostora klinike koji je bio omeđen lijepim zidom od starinske smeđe cigle. Vlak je prolazio kroz otvor u zidu, iznad kojeg je bio nazidan mali toren. Sve je izgledalo kao ulaz u neki dvorac. Na isto mjesto u prostor klinike ulazila je prilazna cesta. Bilo je očito da je sve podređeno konforu štićenika koji su se doslovno mogli dovesti pred vrata ove moderne institucije, ali i njihovoj diskreciji s obzirom na zaštitni zid oko klinike. Prenio je ukratko impresije svom sjedokosom poznaniku koji je uspio uhvatiti sjedeće mjesto u obližnjem kupeu. Kada su izašli iz vlaka, Petrović je shvatio kako i njegov poznanik također ima žutu kapu. Pogledao ga je iznenađeno. Franjić, drago mi je, predstavio se. Nismo se upoznali. Petrović je prihvatio pruženu ruku. Tek što je promumljao vlastito ime, prišla im je službenica klinike i ljubazno ih uputila. Dobar dan, gospodo. Dobro nam došli. Nadam se da vam put nije bio prenaporan. Znate, danas je malo gužva, ali najbitnije je da ste ovdje. Pogledala je zatim njihove kape. O, pa vi imate žute oznake, Pođite molim prema bloku 26, tamo, za onom skupinom. Petrović i Franjić zahvalili su ljubaznoj službenici i pružili korak prema zgradi na koju je bio napisan broj 26. U garderobi su predali odjeću i osobne stvari, potpisali se na dno lista papira koji je vjerojatno predstavljao revers, nakon čega su postali ponosni vlasnici lijepog, baršunastog ogrtača, svilene piđame i vrlo udobnih kućnih papuča. Na gornji dio piđame bio je prikačen maleni kvadratični broš sa QR kodom. Rekli su im da je to radi lakše identifikacije u slučaju nepredviđenih situacija. Prolazeći putem do spavaonice koja se nalazila diametralno suprotno bloku 26, Petrović je uočio visoku zgradu koja je dominirala cijelim prostorom klinike. Mali putokazi pored stazice sugerirali su da se radi o centru za rješenje patnje. Petrović je nesvjesno okrenuo glavu prema drvoredu jer je prostor bio potpuno ispunjen drvećem i zelenilom. To mu je donekle povratilo raspoloženje. Nikad, ali baš nikad petrović prve noći nije mogao zaspati na novom ležaju bilo je tako i ovaj put sjedeći na rubu kreveta prisjetio se ljetovanja s blaženkom i toga kako se svake godine ponavljao isti scenarij prvu noć obično je provodio u šetnjama uz obalu jer nikako nije mogao zaspati tek pred jutro vraćao bi se i lijegao pored nje snene i tople da bi iscrpljen dugom šetnjom i neprospavanom noći kapitulirao i konačno zaspao. Šećući hodnikom odjela, prišao je velikom prozorskom krilu i pogledao u dvorišni prostor. Kolona ljudi lagano je milila prema zgradi centra za rješenje patnje. Djelovala je nekako sablasno jer su ljudi hodili u tišini. Petrović je čuo samo lagani šum koji su proizvodile papuče koje su strugale o tlo. Za razliku od ljetovanja koja je provodio s obitelji na makarskoj rivijeri, ovaj put Petrović nije mogao spavati ni sljedećih noći. Iznenadilo ga je što svake noći velik broj ljudi ide prema centru za rješenje patnji. A nije moguće da su se svi odlučili, mislio je u sebi računajući da je već više od polovice putnika koji su s njim stigli vlakom krenulo put centra. Iako je to bilo krajnje neprimjereno, Pomislio je kako će imati više mjesta prilikom povratka jer je u dolasku vlak bio uistinu prenatrpan. Noć uoči dana odlaska, negdje oko 3.15. jutro čuo je zviždu lokomotive. Sišao je ispred zgrade i vidio kako kompozicija ulazi u krug klinike. Nedugo potom, ljudska kolona se polako kretala prema bloku 26. Iznenađenje je bilo potpuno kada je vlak već negdje oko pola pet krenuo istim putem nazad. Petrović je očekivao da će ih taj vlak vratiti doma. Kada im ni nakon tri dana nitko nije spomenuo povratak, Petrović je pozvao Franjića u stranu i tiho mu izreferirao sve što je vidio u dugim, besanim noćima. Budi spreman. Ako noćas dođe vlak, ja ću se uvući u vagon i vratiti njime nazad. Nemaju nas pravo ovdje držati preko dogovorenog roka. Imamo mi svoje obaveze. Petrović je govorio, a Franjić samo vrtio glavom. Biću, biću spreman, biću. Samo moramo biti oprezni. Formalno gledano, nemamo vozne karte. Franjić se na kraju ove rečenice nasmijao. Petrović ga je potapšao po nadlaktici. Muškarci su se vratili u sobu jer je servirka upravo donijela večeru. Iako je čaj imao gorak okus na kakav Petrović nije navikao, popio ga je s osobitim zadovoljstvom znajući da će već sutra kavu i čaj ispijati u toplini vlastitog doma. Kao za peh, Petrović je te noći savršeno spavao. Vjerojatno bi prespavao i dolazak vlaka i njegov odlazak da ga negdje oko dva sata u noći nije probudio glas glavne sestre. Gospodine Petrović, probudite se. Idete na putovanje. Teške i glave Petrović je ustao. Znači, vlak je ipak stigao. Bio je sretan jer je to značilo da se neće morati šuljati prilikom ulaska u vagon kao što to čine djeca bez vozne karte. Sjetio se zatim Franjića. Ugledao je prazan krevet pored sebe. A gdje mi je Cimer? Sestra je bila vrlo ljubazna. Gospodin Franjić je upravo otputovao. Ne brinite se. Valjda ćemo se sresti na odredištu, promrmljao je Petrović više za sebe nego za sestru. Sigurna sam u to odgovorila je sestra, zatim dometnula. Dobar ste čovjek, znate to. Polaska novom ovom tvrdnjom, Petrović je klimnuo glavom i legao na kolica koja je do kreveta dogurao muškarac o manjeg rasta. Kada su ušli u lift, muškarac je počeo nešto čeprkati ispod ležaja. Ubrzo je izvukao remenje koje je zategnuo preko Petrovićevih čela, prsa, prepona, koljena i stopala. Zatim mu je manjim remenjem povezao zapešće. U nadi da će što prije doći do vlaka i napustiti ovo prilično čudno mjesto, Petrović je izostavio protest kojeg bi svakako bilo u ovakvim situacijama i pod normalnim okolnostima. Ali bio je već umoran od svega. Došlo je do ogromne zabune. Petrović je postao svjestan tek kada su ga s kolica prebacili na stol u dvorani sličnoj operacijskoj, ali opet prilično siromašnijoj opremom. Sestro, što je ovo? Sestra izvadila papir i turila mu ga pred nos. Popunili ste formular i vlastoručno ga potpisali, dakle na redu ste za postupak. Petrovića je oblio hladan znoj. Znao je da pogrešku mora što prije raspetljati jer bi posljedice mogle biti kobne. Ma slušajte me, nisam ništa potpisao, želim da me s mjesta pustite i odvedete na vlak. Hoću ići doma. Ba, slušajte vi mene, gospodine Petroviću, potpisali ste. I te kako ste potpisali. Pa nećete valjda reći da mi ovdje lažemo. Još jednom sestra je turila Petroviću pod nos formulare. A što vi mislite? Da bi vam recimo banka dala da potpišete formulare, pa ih onda jednostrano raskidate bez ikakvih obaveza? Ma zovite mi ravnatelja klinike s mjesta, želim uložiti prigovor na vaše ponašanje. Na ove riječi sestra je poput furije izletjela iz sobe. Petrović je osjetio olakšanje bio je siguran kako će ravnatelju puno lakše objasniti ovaj nesporazum. Pogledao je zatim prema svojoj ruci jer je osjetio blago peckanje. Ono što je ugledao ispunilo ga je stravom. Žučkasta tekućina valjala se kroz tanku plastičnu cijev koja je završavala u njegovoj veni. Na ničijoj zemlji. Klinika se smjestila na priličnoj nadmorskoj visini tako da je Horvat osjetio pritisak u ušima dok se autom uspinjao po serpentinama koje su se poput zmije pojavile čim je prešao most i ostavio iza sebe duboki usjek uskom cestom se uspinjao lagano jer je znao da je to jedini put do klinike pa je postojala mogućnost da se iza zavoja nenadano pojavi vozilo nekog sretnika koji iz nje izlazi. Nakon što je parkirao svoju staru Škodu koja se dobro izmorila po usponu, ušao je u zgradu gdje ga je glavna sestra ljubazno primila, uvela u kartoteku i ekspresno smjestila u sobu s još jednim gospodinom koji je, kako je Horvat saznao nešto kasnije, također čekao na istu operaciju. Prije nego je legao u bolesnički krevet, prišao je prozor s kojih se pružao pogled na cestu. Uistinu je izgledala poput zmije, čiji se rep naslanjao na sam početak mosta. Iako se prilikom prelaska Horvat mogao uvjeriti da je most bio građen i više nego solidno, posmatran s ove visine izgledao je poput dječje igračke. Činjenica je da je s ostatkom svijeta povezan samo tom krhkom građevinom, u Horvatu je budila nelagodu. Ne bojte se, Gospodin s drugog kreveta kao da mu je pročitao misli. Most je dobar i do sad ga nikada nisu zatvarali. Mislim da ni neće. Znate, s obzirom na okolnosti, obojica muškaraca su neko vrijeme šutjeli. Ja sam Horvat, a vi isto čekate, čekamo istu operaciju. Čim se pojavi primarius Kanski, mi smo na redu. E, da, ja sam Sambrajlo. Oprostite, nisam se predstavio. Drago mi je. Recite, znate li kad bi doktor mogao... Imate sreće. Sam Brailo je pljesnio rukama kao dijete. Kako mi je jutro srekla sestra, doktor bi sutra do podne trebao biti ovdje i odmah krenuti po programu. Mislim da nas obojicu može dovršiti. Umiren ovakvim raspletom događaja, Horvat je poslije večere malo prošetao oko klinike te je omamljen svježim planinskim zrakom koji se miješao s maglom zaspao pravednika. San mu nisu poremetirini krikovi koji su dolazili iz susjedne sobe u kojoj je ležao miro, pacijent u terminalnoj fazi. Prvo na što je Horvat pomislio kada je otvorio oči bila je operacija koju je toga dana rutinirano trebao izvesti dr. Kanski. Upravo zbog njega je i tražio hospitalizaciju u ovoj ustanovi iako je znao da lokacija klinike neće ići na ruku njegovim eventualnim posjetiteljima. No njih ih istini za volju i tako nije bilo previše. Podignuo je glavu i ugledao Sambraila koji je sjedio uz prozor. U rukama je držao dvogled. Neko vrijeme izoštravao je sliku, a zatim se posvetio promatranju. Iako je pušenje u prostoru klinike bilo strogo zabranjeno, Sambrailo je pohlepno uvlačio dim cigarete i otpuhivao ga kroz očkrinuto okno. Izvana je ulazila jesenska sumaglica. Neće valjati. Promrsio je Sam Brajlo kroz ube. Nikako neće valjati. Danas nema ništa od operacije. Horvat je osjetio zebnju. Sam put do klinike protekao je ugodno. Zalutao nije nigdje. Automobil je dobro podnio napore kojima inače nije bio izložen. Osoblje je kao u ostalom i njegov sustanar bilo ljubazno. Dakle, ipak neće ići sve tako glatko. Pomislio je i upitno pogledao Sam Brajla. Ovo je skinuo dvogle s očiju i pružio mu ga. Evo, uvjerite se sami. Nevičan radu s tom spravom, Horvatu je trebalo nekoliko sekundi da shvati u što gleda i da smiri ruku. Lagano je pogledom prešao po cijeloj dužini ceste da bi se konačno zaustavio na početku mosta. Tamo je bilo parkirano nekoliko maslinasto zelenih automobila iz kojih su iskakali vojnici. Nekoliko njih užurbano je postavljalo prepreke po cijeloj širini mosta, dok su drugi pokušavali usmjeriti top manjeg kalibra prema drugoj strani. Učinilo mu se da na sredini mosta vidi dvojicu kako nose kutiju za koju je opravdano pretpostavljao da skriva eksploziv. Isuse Bože, zavapio je Horvat. Recite, to su naši? Ne znam, ne mogu reći, vidite da imaju kabanice. Horvat je ponovo pogledao kroz dvogled i uvjerio se u točnost Sambrajlove tvrdnje. Lagana sumaglica padala je sitnim kapima po tlu i svi vojnici su imali obučenu propisnu opremu. Budući da je kabanica pokrivala cijelu staturu vojnika, u istinu je bilo nemoguće prepoznati uniformu koja se ispod nje nalazila. Dobro jutro, podviknula je sestra koja je upala u sobu. Zatim je malo tišim tonom dodala. Naši dečki su noćas zatvorili most. Kamen sa srca pao je Horvatu istog trena. Ipak su most zatvorili naši dečki, što je trebalo značiti određenu sigurnost. Međutim, sjetio se operacije i doktora koji taj most treba prijeći na putu do klinike. Oprostite, a što je s operacijama? Hoće li dolaziti primariju Skanski? A što vam je? Pa zar ne vidite da je u pitanju gotovo ratno stanje? Do daljnjega smo tako reći odsječeni od svijeta. Sestra je rezolutno odgovorila i zatim se obratila sam Brajlu. Molim vas da ovdje ne pušite. I dajte ovam tu ruku da vam očistim ranu. Miro je noćas bio loše, upitao je sam Brailu, pružajući ruku. Sestra je lagano skalpelom strugala skorenu krv s pacijentove podlaktice. Dali smo mu morfi tek oko tri, da se što manje navikava. Treba će mu još. Rekavši to, Sestra mu je sterilizirala ranu i omotala čisti zavoj oko ruke. Gotovo. Skalpel koji je zaboravila na noćnom stoliću, sam brajilo je brzino munje spremio u ladicu. Napravio je to tako brzo da Horvat nije ni primijetio. Te večeri radijske vijesti Sambrajlo i Horvat poslušali su pozornije nego inače. Znali su da se vojska na mostu nije pojavila tek slučajno. Kada je spiker počeo nabrajati lokacije u blizini klinike, Sambrailo je izvukao mapu koja je Horvata podsjetila na davno absolviranu vojnu obuku. Muškarci su sjeli jedan pored drugoga i kartu raširili na koljenima. Analizirali su trenutnu situaciju na frontu, mjerili udaljenosti do prve crte i tražili kote da bi vidjeli koja visinska razlika se ispriječila između njih i neprijatelja. Spiker nije rekao ništa konkretnije o trenutnoj situaciji u obrambenim redovima, pa je sam brailo sasvim ispravno zaključio kako situacija i nije ružičasta sve je moguće okrenuo se prema horvatu moguće je i danas već sutra evakuiraju pazite što vam kažem stvarno mislite li u istinu da bi neprijatelj mogao prijeći most horvat se nije previše razumio u pitanja vojne taktike i strategije sve je moguće zbog toga sam ja spreman rekao je sam brailo i pokazao Horvatu skalpel koji je tog jutra neopazice sakrio pod jastuk. Mene živog neće dobiti. Lagana jeza prešla je Horvatu po sredini leđa i zaustavila se između lopatica. Stresao se da bi odagnao taj nelagodan osjećaj, pa krenuo do stolića na kojem se nalazio mali rešo. Poželio je popiti topli čaj. Vi ste, vidim, dobro pripremljeni, Vojne karte, dalekozor, tranzistor, sad imate i skalpel, rekao je Horvat i nasmiješio se. Vidio sam ja što se sprema, još proljetost, pa rekao sam sebi, kad već neće biti ništa od pazara u trgovini, da jesen barem iskoristim da se riješim bolesti. Ali sve što treba sam sa sobom ponio, kao da sam znao da ni ovdje nećemo imati mira. Sambrajlo je srknuo vreli čaj koji mu je Horvat gurnuo u ruke, tiho opsovao kada je opržio jezik. A vi, kako to da ste vi baš sada došli? A žena mi je otišla na jedan duži put, pa kao i vi, mislio sam da je vrijeme da to iskoristim. Preko? Horvat nije stigao odgovoriti. U sobu je utrčala sestra i zavikala. Požurite, trebam pomoć, hitno je je iz sobe, a za njom je potrčao koliko mu je to zdravlje dopuštalo sam brajlo. Horvat se navirio kroz vrata, ali nije imao što zavidjeti. Oboje su ušli u susjednu sobu pa je požurio za njima. Vidio je sam brajla kako sobije ruke čvrsto drži miru za ramena, dok mu sestra zabada injekciju u predjelu srca. Miro je urlikao i izgledalo je kao da ima nadljudsku snagu. Na svu sreću, i sam brajlo je bio jak čovjek. Hrvanje je trajalo nekoliko minuta dok se Miro nije potpuno smirio. Sestra ih je potirala van. Hvala i oprostite, nije mi imao tko pomoći. Znate da nam osoblje odlazi skoro svaki dan, a sada molim vas idite. Drugo jutro kada je Horvat odlazio do toaleta, Mirin krevet bio je beznadno prazan. Na frontu je nekoliko dana vladao status quo. Naime, sam brailo u svojim redovitim izvidima nije primijetio nikakva ozbiljnija ratna djelovanja. Gusta ljepljiva jesenska kiša baš kao da je uspavala i vojnike. No, da je bilo sporadičnih incidenata moglo se zaključiti po rafalima koji su se s vremena na vrijeme čuli u daljini kao i po tome što su u dva navrata vojnici dovozili lakše ranjene suborce koje su baš ispod njihova prozora prihvaćali djelatnici klinike. Nakon obrade, Vojnici su smještani u odjelno krilo tako da su neke kvalitetnije informacije iz prve ruke izostale. Najbitnije od svega je bilo to što preko mosta nije prelazio baš nitko, pa se spravo moglo zaključiti kako to neće poći od ruke niti primariju su kanskom. Stanari klinike postajali su sve nervozniji. Moglo se to zapaziti po sitnim čarkama, zanovjetanju osoblja oko jednoličnog bolničkog menija ili iracionalnom odbijanju redovite terapije. Nervoza je dosegnula vrhunac kada jednog popodneva sam brailo priopćio Horvatu vijest koja je samo na prvi pogled mogla zazvučati optimistično. Most je prazan, potpuno prazan. Tamo dolje nema više nikog. Horvat se brzo primaknuo prozoru i prihvatio dalekozor. U istinu, na cijelom prostoru koji je mogao obuhvatiti pogledom nije bilo niti jednog vojnika. Mislite da to znači da je rad završen? Da bi sada primarijus konačno mogao doći, upitao je Horvat Sambraila, koji je očito bio vični vojnim pitanjima. Ovo je nekoliko trenutaka razmišljao. A ne isključujem niti tu mogućnost, ali moguća je i drugačija varijanta. Po nas, znatno nepovoljnija. Zagonetno se smiješio kao da uživa u Horvatovu strahu i nevjerici. Pa, kakva varijanta? Uplašeno je upitao Horvat. Moguće je da se most sada nalazi na ničijoj zemlji. U tom slučaju dva su pitanja koja si možemo postaviti. Prvo je do kad će to tako biti, a drugo je tko će prvi ući na tu ničiju zemlju. Pa neće im valjda naši dečki prepustiti most, Horvat je bio potpuno shrvan. A prepustiti sigurno neće, no što ako jednostavno nemaju snage da ga zadrže? Dvojica muškaraca zašutjela su i okrenula se prema televizoru koji je tog popodneva dopremljen iz mirine sobe. Upravo su počinjale vijesti. Već istu večer u sobu su ušli vojnici u drugačijim uniformama od onih koje je Horvat vidio prvi dan. Ljubazno su im saopćili da su sada oni vlast u klinici i da se svi pacijenti pripreme za evakuaciju. Napomenuto im je da nikakvih problema niti neugodnosti neće biti u slučaju njihova razumna ponašanja i da će već do idućeg jutra biti smješteni na drugu lokaciju i da će tamo na raspolaganju imati svu potrebnu liječničku pomoć. Kada se Horvat popeo u kamion, u samom kutu ugledao je skučenog Sambraila. Sjeo je pored njega, lagano ga dodirnuvši da mu se javi jer se ispod Cerade nije vidjelo gotovo ništa. Sam brailo je odzdravio i šapnuo. Dečki su u drugom kamionu. Horvat je shvatio da misli na ranjene vojnike. Progutao je gvalju i zašutio. Nadao se da će i vojnici biti smješteni s njima u novu kliniku. Kamioni su krenuli tek nakon dobrih sati pol. Neposredno prije polaska izvana se čula vikaš, kripanje stranica kamiona, kuknjava i na kraju pušćana paljba. Ošamućen strahom i benzinskim parama, Horvat je izgubio svijest. Kada se prenuo, nije bio siguran ili svo vrijeme proveo u nesvijesti ili je barem dio odspavao. Primijetio je kako kamion ulazi u neko naseljeno mjesto. Ulice su bile puste jer je bilo tek rano jutro. Vidio je kako prolazi kroz ogradu od bodljikave žice da bi nakon nekoliko minuta konačno stali. Tek kada je vozač ugasio motor, Horvat je postao svjestan kakvu je nesnosnu buku proizvodio. Vrata su se otvorila i pojavila se silueta koja ih je požurivala da siđu. Horvat je ustao, protegnuo se i okrenuo prema Sambrailu. Ugledao je tek njegov staklasti pogled koji se zrcali od skalpela za u prsni koš. Noga pogrešnog boga. Dok je šetao riječkom rivom, Zlatka su užasno živcirali Koreanci koji su se poput dosadnog groja mušica kretali uz more. Bilo mu je čudno što primjećuje natpise Nord Korea na njihovim majicama crvene boje jer nije imao pojma da i Sjeverni Koreanci turistički putuju svijetom. Crvena gamad, pomislio je zlatko i skrenuo pogled od njih. Sekunda nepažnje bila je dovoljna da se sudari sa starijim čovjekom koji je rijeku turista u crvenim majcama pozivao da uđu na brod usidren neposredno na rivi. Izvolite gospodine, uđite slobodno, rekao je Čiča Zlatku i ljubazno odsalutirao rukom. Zlatko se samo lagano nasmiješio i prošao dalje, pokušavajući pogledom saznati što je to na brodu što privlači tolike turiste. Unutra je izložen relikvijar velikog sveca, čovjek kao da je pročitao Zlatkove misli. Iako ni sam nije znao zašto, Zlatko se okrenuo i popeo na brod. Priključio se rijeci turista koja je polako milila palubom. I živciran sporošću kojom se kolona kretala, već nakon nekoliko minuta prokleo je odluku da se popne na brod. U ostalom, nikad nije vjerovao u relikvije svetaca. No kako ga je rijeka turista dogurala do postolja na kojem je relikvijar bio izložen, Zlatko ga je ipak lagano dodirnuo rukom. Morao je pritom dobro paziti da ne poruši kipove koji su bili postavljeni pored relikvijara. Nakon nekoliko sekundi ga je oblio hladan znoj. Ispravo mu se učinilo da je to lagana slabost uslijed zagušljivog zraka, no vrlo brzo je uslijedio iznenadan nalet topline i svjetlosti koja mu je prodirala u oči tolikim intenzitetom da je osjetio snažnu bol u zatiljku pobjegao je van srušivši pritom stariji bračni par i istrčao s broda na rivu sjeo je na klupu podbočio glavu rukama i pokušao se smiriti o ovome nikome ni riječi rekao je sam sebi kada mu se stanje donekle stabiliziralo, krenuo je prema automobilu parkiranom na drugom kraju rive. Putem je izvadio mobitel iz džepa sa koa, otkazao sutrašnji sastanak i istog se dana vratio kući. Nakon povratka u Zagreb, Zlatkovo ponašanje se promijenilo. Supruga Krunčica rekla je svojim prijateljicama da je postao jezivo čudan. Bila je užasno zabrinuta za njega, iako ga je nekoliko puta pitala što se dogodilo u rijeci, nije dobila nikakav odgovor. Optužio ju je da umišlja. Ali Krunčica nije umišljala. Zlatko je odjednom počeo odlaziti na pecanje, što nikada prije nije činio. Međutim, na pecanje nije nosio samo ribički pribor. Ponio bi uvijek neki komad alata, lopatu, kramp, motiku, bilo što, kada je jednom na vlastiti zahtjev krenula s njim, vidjela je kako zabacuje udicu u mutnu savsku vodu, pričvršćuje štab za obalu i namješta zvonce na vrha, zatim uzima motiku i odlazi na nasip da ga malo poravna i popravi. Ponekad se znao popeti na željezničku prugu i provjeravati zategnutost vijaka koji su spajali tračnice sa pragovima. Na poslu je počeo ostajati sve duže, želeći riješiti više predmeta od drugih kako bi ispunio plan. Sve je potpuno zbunio kada je, iako do tada potpuno apolitičan, zatražio da se jednom zagrebačkom trgu vrati njegovo povijesno ime. Nadređene je počeo izluđivati zahtjevima za izgradnjom radničkog odmarališta. Posljednju opomenu pred otkaz dobio je kada je član uprave gospodinu Neugebaueru opsovao čopavu fašističku mater i izbacio ga iz prostorija tvrtke. Mnogima na poslu bilo je drago zbog toga jer se Neugebauer vrlo često ponašao pocijenjivački prema njima. Uz sve ovo događali su se i neke stvari koje su bile neugodne, pa čak i potencijalno opasne za njegovu okolinu. Nepoznatu djecu zaustavljao je po gradu, dijeluje im bombone i tapšao ih lagano dlanom po obrazima. Povorku ponosa dočekao je kamenom u ruci okrvavljenih očiju i vičući kako sve pedere treba smjestiti u zatvor. Počeo se neodgovorno odnositi prema kućanstvu i prekomjerno trošiti. Iako se Šogor ponudio da mu posudi svoj Renault dok ne popravi Mazdu, Zlatko je otišao u autosalon i bez puno razmišljanja kupio novi automobil. Rekao je Šogoru da ne želi ništa tuđe. Zatim je obnovio zbirku lovačkog oružja, a na kraju si je bez suprugina znanja uplatio safari u Africi. Kada su dugovi s kartica došli na naplatu, morali su podići kredit. Izgledalo je da će se nekako izvući, ali nakon tri mjeseca grace perioda kućni budžet im je bio tako opterećen da nisu imali ni za najosnovnije potrepštine. U kući nije bilo kave, deterđenta, ulja. Zbog štednje su često isključivali struju, a o nekom značajnijem tenkiranju automobila nije moglo biti niti govora. Na kraju je Zlatko posegnuo i za ušteđevinom njihove djece. Kada su oboje, studenti, došli kući za Božićne blagdane, uložili su prigovor. Bio je to novac koji su zarađivali preko ljeta na benzinskoj posta i perući vjetrobranska stakla. Zlatko ih je zatvorio u sobu gdje ih je držao do večeri. Krunčica ga je zamolila da popusti jer je Božić obiteljski blagdan na što se Zlatko samo namrštio. Djeco je na kraju ipak pustio iz sobe ali je uporno inzistirao na tome kako to nema nikakve veze s Božićem kada je Krunčica udarila šakom po stolu, rekavši kako neće dozvoliti da bilo što rasturi u ovu obitelj, Zlatko joj je počeo cijelivati noge. Taj posljednji čin uvjerio je Krunčicu da sa Zlatkom nešto definitivno nije u redu. Nagovaranje je bilo mučno i dugotrajno, ali na kraju ipak uspješno. Već idućeg dana bili su zajedno kod psihijatra. Dr. Mihačić vrlo brzo je diagnosticirao elemente obsesivno-kompulzivnog poremećaja, odnosno preokupiranosti određenim elementima religijskih uvjerenja. Međutim, nisu se svi simptomi uklapali u njegovu diagnozu. Motiv cjelivanja nogu upućivao ga je na kršćanstvo, želja za popravljanjem svijeta na židovstvo, ali bilo je tu simptoma koje nikako nisu mogli biti kompatibilni s nekom od njemu znanih religija. Kada je Zlatko uzgred spomenuo da je prije nekih pola godine posjetio brod u kojem je bio izložen relikvijar velikog sveca, Mihačić se zamislio. S obzirom na raznolikost simptoma, pomišljao je kako ne može sve pripisati religijskom transu u kojoj je Zlatko mogao pasti pod utjecajem relikvijara. Znao je za slučaje trovanja određenim kemijskim spojevima nastalih iz gljivica kakvih je moglo biti u blizini starih predmeta. Odlučio je zato za mišljenje upitati potpuno neformalno svog kolegu doktora Vercotija, koji je bio pionir forenzičkih istraživanja u Hrvatskoj pa i šire. Znao je da ga ovakvi slučajevi zanimaju, jer je prije više desetljeća boravio čak u Egiptu istražujući slične pojave u grobnicama egipatskih faraona. O tome je napisao i vrlo zapažen znanstveni rad objavljen u časopisu Journal on Modern Forensic Research, mu je donio svjetski ugled i članstvo u akademiji. Najbitnije od svega je bilo to što je Vercoti vrlo uspješno kombinirao rezultate forenzičkih istraživanja s dijagnostikom, zbog čega su mu kolege često znali reći kako nije samo liječnik, već i detektiv. Pacijente je prihvaćao ili odbijao prema vlastitom nahođenju, koristeći kriterije koji su ostalim kolegama izgledali neobični, a ponekad čak i u suprotnosti s liječničkom etikom. Međutim, Mihačić je bio siguran da će ovakav slučaj zagolicati maštu starog lisca. Nakon telefonskog razgovora koji je trajao kraće od minute, Mihačić je krunčici i zlatku prenio kako ih je Vercoti spreman primiti već istog popodneva. Da je Vercoti svjetska marka vidjelo se već na samom ulazu u njegovu privatnu kliniku – mramorom popločan ulaz, lift s diskretnim osvjetljenjem i glazbom, luksuzne fotelje u čekaonici i raskošan mini bar, sve je ukazivalo na to da vercotijeve usluge nisu ni malo jeftine. Ipak, zabrinutost na njihovim licima za nijansu se smanjila kada je već na samom početku razgovora Vercoti naglasio kako ga zanimaju isključivo znanstveni aspekti slučaja, a da o financijskoj kompenzaciji ne trebaju brinuti zlatko je ukratko ispričao sve ono što je već rekao doktoru mihačiću vercoti je očekivano najviše pitanja imao o relikvijaru s kojim je zlatko bio u dodiru ovaj mu nije znao ništa pobliže reći o svecu čija je relikvija bila potencijalni uzrok zaraze pa je nakon pola sata razgovor završen Vrcot je obećao istražiti svu dostupnu literaturu u potrazi za sličnim slučajevima, uzeo je Zlatkove kontakt podatke i obećao se javiti čim bude mogao nešto opipljivije reći o samoj dijagnozi. Slučaj ga je zaintrigirao. Iste večeri krenuo istraživati, odlučivši za početak saznati o kojem je svecu riječ u Zlatkovu slučaju. Računao je da će, na osnovu starosti relikvije, moći pretpostaviti koje su to biološke otrovne tvari mogle zaraziti Zlatka. Međutim, u novinama i na portalima nije mogao pronaći nikakvu vijest o tome. Počinjao je sumnjati u vjerodostojnost Zlatkovih informacija sve više vjerujući da je njegov iskaz o relikvijaru posljedica psihičke bolesti. Međutim, crv sumnje nije mu dao mira. Ipak je bio detektiv, Stoga se dr. Vercoti odlučio na jedini mogući korak. Krenuti put rijeke i pokušati pronaći brod koji mu je opisao zlatko da bi na licu mjesta vidio o čemu se radi. Rijeka ga je dočekala okupana zubatim suncem. Turistička sezona bila je za njima, ona sljedeća još nije bila na vidiku, pa je vrlo lako prepozna usamljeni brod usidren na rivi. Ovaj put ispred broda nije bilo nikakvog starčića, ali je ulaz bio otvoren. Vercoti se odvažio i popeo na brod. Crvene uočljive strelice polijepljene po palubi su mu pokazivale put. Vrlo brzo je pronašao prostoriju koja je bila uska i dugačka tako da ga je više podsjećala na unutrašnjost kakvog željezničkog vagona nego na kabinu broda. Na sredini prostorije ugledao je izložen relikvijar. Bio je drven, smješten na postolju oko kojeg je stajalo šest kipova vojnika u njemu nepoznatim uniformama. Kada se uvjerio da ne postoji nikakva zapreka niti alarmni sustav, doktor Vercoti je navukao gumene rukavice i zaštitnu masku i približio se postolju. Prvo je uzeo uzorak zraka, a zatim je vatenim štapićima s nekoliko mjesta na postolju i poklopcu relikvijara uzeo bris. Budući da je htio biti siguran da će uzorak biti dovoljno kvalitetan, kod posljednjeg brisa nešto jače je pritisnuo štapiću površinu. Iako ga je pokušao zadržati rukom, poklopac je pao na zemlju prouzročivši neopisivu buku u praznom brodskom salonu. Vercot je nekoliko sekundi mirovao, pa je, uvidjevši da njegova nespretnost nije nikoga privukla, znatiželjno zavirio u unutrašnjost relikvijara. Ugledao je mumificiranu ljudsku nogu umotanu u prozirnu plastičnu vrećicu. Dobro ju je osmotrio, nazrijevši tragove crnila na potkoljenici, a zatim mu je pažnju privukao papirić koji je bio naljepljen na dnu vrećice. Budući da je u salonu bilo mračno, upalio je upaljač, primio ga papiriću i pročitao nadpis. Klinički centar Ljubljana, 20. januar 1980. Doktor Dečman. Ovo ga je začudilo, jer bilo je evidentno da to nije noga nikakvog velikog sveca. Toga međutim nije niti zanimalo. Osjetio je intuitivno da bi upravo noga mogla biti izvorom zaraze, pa ju je uzeo i stavio u prijenosni hladnjak u koji je malo prije odložio uzorke. Hladnjak je mogao održavati željenu temperaturu gotovo 48 sati, pa se Vercoti odlučio u Zagreb vratiti preko Ljubljane da bi ovu zagonetku riješio do kraja. U kliničkom centru dali su mu adresu doktora Primoža Dečmana, njihovog bivšeg djelatnika koji je od 2005. godine bio u mirovini. Metka, brbljava službenica iz ljudskih resursa, dodala je još jednu bitnu informaciju koja nije bila evidentirana u bolničkom računalnom sustavu. Dečman je naime bio u terminalnoj fazi, razjedan cirozom jetre i alkoholom. Stoga je Vercoti, nakon što je odbio poziv na kavu, požurio pronaći šmartinsku cestu na kojoj se nalazio dom doktora Dečmana, nekadašnjeg patologa na kliničkom centru u Ljubljani. Vrata mu je otvorila atraktivna žena u četrdesetim. Vercoti se pokušao prisjetiti onih nekoliko riječi slovenskog jezika koje je znao. Dobar dan, lahko sa zdravnikom Dečmanom govorim? Žena ga je pogledala pa rekla, oče ni dobro. Počiva da ih, ste pa vi? Starački glas javio se iz dubine stana. Karolina, to je vredu, najga znotraj! Vercoti je ušao u sobu koja je mirisala na smrt. Osjećao je da su dečmanu dani, ako ne i sati, u istinu odbrojani. Da bi prekinuo neugodnu tišinu, a i što prije krenuo doma, odmah je prešao na stvar. Vaše ime našao sam na plastičnoj vrećici s nogom, ljudskom nogom. Očekivao sam vas, odgovorio je mirno dečman. Sedite. Ne smeta vas ako govori moj JNA hrvaški. Ne, ne, nipošto. Dečman se zamislio pa nastavio. Reći ću vam istino. Tako će biti najbolje za sve. Bolna grimasa na trenutak je prekinula bolesnog starca. Zatvorio je oči i pričekao nekoliko sekundi da oštra bol prođe. Znate, to šta ste pronašli to je lijeva noga maršala. Dečman je pogledao u Vercotijevo začuđeno lice, kimno dva puta glavom pa nastavio. Radio sam kod patolog tiste noći kad je prvi puta operisan. Poslije amputacije trebao sam baciti patološki otpad, ali prosto nisam mogao. Bio mi je to drugi otac, bio mi je to bog. Razumjet ćete me, sličnih smo godina... Bio je dobar čovjek. Vercoti je potvrdno kimnuo glavu. Nogu sam sakrio u hladnjak, a zatim sam je mumifikovao. Želeo sam da bude dosigljiva svima, da je svi mogu dotaknuti, ali bilo me strah nešto preduzimati. Zbog toga sam je držao u skritu sve do prošle godine. Tada sam kontaktirao eno turističnu agenciju i u tajnosti smo doveli u rijeku turiste iz Sjeverne Koreje. Bilo je to nešto kod pilot projekt, ampak nakon povratka te prve grupe više mi se nisu javljali. Meni se bolest pogoršila i morao sam nazaj doma. Brod je ostao u Sidrenu Luci, još je tamo. Vercoti je progutao slinu. Na stoliću pored kreveta je do duše stajala čaša s vodom, ali forenzičar nije mogao piti. Razmišljao je o bakterijama i mikroorganizmima koji su prekrivali njezinu površinu. Da, još je tamo. A recite, jeste li primijetili nešto čudno s tom nogom? Upitao je Vercoti. Jedan moj pacijent koji je bio u dodiru s njom ima simptome obsesivno-kompulzivnog poremećaja, ali nisu konzistentni. Jednostavno ne znam odakle da krenem. Dečman ga je pozvao rukom da priđe bliže i lagano se pridignuo u poluležeći položaj. Ja sam pogrešio. Pustite nogu da grev miru. Nakon toga se svom težinom svalio nazad u krevet. Potpuno neprofesionalno, Vercoti nije ni pokušao pomoći bolesniku. Jednostavno je krenuo prema vratima, želeći što prije pobjeći iz jezive atmosfere dečmanove sobe. Sutradan je dao uzorke s relikvijara suradnicima na analizu, a on je sam odnio nogu kod kolege patologa u jednu zagrebačku bolnicu. Ovaju je pak zajedno s ostalim otpadom toga dana otpremio na ukopu za to predviđeno mjesto na gradskom groblju. Vercoti je, ne želeći ništa prepustiti slučaju, krenuo na groblje. Tek kada je stajao nad otvorom u koji su radnici netom ubacili otpad, pomolio se i zamolio za spokoj noge, njezina vlasnika i onog koji je pokušao od amputiranog ekstremiteta napraviti relikviju. Valjda će ta noga sada imati svoj mir. Kada se vratio u ured, dočekao ga je telefonski poziv. Bila je to krunčica. Doktore, mislim da se nešto dogodilo. Zlatko je upravo otišao na pecanje, ali nije ponio nikakav alat. Samo ribički pribor. Može li to biti znak poboljšanja? Gotovo sam uvjeren da može, odgovorio je Vercoti oprezno važući riječi, ne želeći krunčici neodgovorno davati lažnu nadu u ozdravljenje. Hvala Bogu, Rekla je kratko krunčica i prekinula vezu. Vercoti je ostao stajati pored stola sa slušalicom u ruci. Bio je ovo najneobičniji slučaj u njegovoj dugoj karijeri. Siguran da je Zlatkovu bolest izazvala neka čudna i njemu neobjašnjiva sila, mogao se tek nadati da je, zakopavši nogu, pacijenta uistinu izveo na put oporavka. Iste večeri dok je šetao gradom, Zlatka je u prolazu nehotično udario turisti iz Koreje. Vidjevši ljutito Zlatkovo lice i stisnute pesnice, uplašeni muškarac počeo se nevješto ispričavati na lošem engleskom. Tek kada je na majici uočio nadpis SEUL, Zlatko je osjetio olakšanje. Samo je kratko u smješak odgovorio. Don't worry sir, it's okay. Welcome to Zagreb. Oliver Jukić, Sto lica oporbenog psa. Audio izdanje. Nakladnik CKP, Centar za kreativno pisanje, Amruševa 10, Zagreb. Urednik Miroslav Mičanović. Lektura CKP. Pročitao Draško Zidar. Tonski snimatelj Mario Nađ. Dizajn omota Grafiti Beker, Virovitica snimljeno u tonskom studiju glazbene škole Jan Vlašinski, Virovitica.